15. poglavlje. Hej, rekao je Kristijan nježno i povukao me u svoj zagrljaj. Molim te, Ana, nemoj plakati. Molim te. Na podu je kupaonice, a ja sam u krilu. Zagrlim ga i nastavim plakati u njegov vrat. Tiho i utješno šaptao mi je u kosu i nježno me mazio po leđima, glavi. Žao mi je, dušo, šapne. To me natjeralo da još jače zaplačem i čvršće ga zagrlim. Tako sjedimo cijelu vječnost. Naposljetku, kada sam isplakala sve što sam imala, Kristijan nespretno ustane i odnese me u svoju sobu pa položi na krevet. Nekoliko trenutaka poslije legao je pokraj mene i ugasio svjetla. Čvrsto me zagrlio i napokon sam utonula u mračan i mučan san. Probudila sam se u strzaj. Vrti mi se u glavi i vruće mi je. Kristijan je omotan oko mene poput loze. U snu je nešto progunđao kada sam se izvukla iz njegova zagrljaja, ali nije se probudio. Uspravim se i pogledam budilicu. 3 ujutro. Trebaju mi tablete protiv glavobolje i neko piće. Ustanem i odem u kuhinju. U hladnjaku pronađem sok od naranče u tetrapaku i natočim ga u čašu. Ukusan je i odmah mi se razbistri u glavi. Kopam po ladicama tražeći tablete protiv bolova i naposljetku nađem plastičnu kutiju punu lijekova. Popijem 2 tablete protiv glavobolje i natočim si još soka od naranče. Odem do velike staklene stijene i zagledam se u uspavani sjetel. Svjetla trepere i namiguju u podnožju Kristijanova dvorca na nebu. Ili da kažem tvrđave. Naslonim čelo na hladan prozor. Pravo olakšanje. Nakon svega što sam jučer saznala, o toliko toga moram razmisliti. Naslonim se leđima na staklo i kliznem na pod. Velika prostorija u mraku mi izgleda poput spilje. Jedino svjetlo bacaju 3 lampe iznad kuhinskog bloka. Da li bih mogla živjeti ovdje, udana za Kristijana? Nakon svega što je ovdje radio. Svega što ga veže uz ovo mjesto. Brak. To je gotovo nevjerojatno i sasvim neočekivano. S druge strane, sve u vezi s Kristijanom je neočekivano. 50 nijansi sjebanosti. Smijeh mi izbljedi. Sličim njegovoj majci. To me duboko pogodi i ostanem bez zraka. Sve mi sličimo njegovoj majci. Dovraga, kako da nastavim sa svim nakon što sam saznala tu malu tajnu? Nije nikakvo čudo da mi nije htio reći. Ali sigurno se ne sjeća baš mnogo toga u vezi s njom. Ponovo se zapitam da li bih trebala razgovarati s doktorom Flynnom. Bi li mi Kristijan to dopustio? Možda bi mi doktor Flynn mogao pomoći popuniti praznine. Odmahnem glavom. Osjećam se umornom od svijeta, ali uživam u spokoju velike sobe i umjetnina koje u njoj vise. Hladne i stroge, ali na svoj način svejedno lijepe u sjenama i sasvim sigurno vrijedne cijelo bogatstvo. Da li bih mogla živjeti ovdje, u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti? Zatvorim oči i ponovo naslonim čelo na staklo, pa duboko udahnem. Tihi spokoj prekine nagonski divlji vrisak, od kojega sam se cijela naježila. Kristijan, jebote, što se dogodilo? Ustanem i otrčim u spavaču sobu, prije no što su grozni zvuci utihnuli. Srce mi bubnje od straha. Pritisnula sam prekidač i upalila se lampa na Kristijanovu noćnom ormariću. Okreće se i prevrče, u agoniji. Ne, ponovo je vrisnuo i sablasni, užasni krik, opet mi prožme tijelo. Sranje, noćna mora. Kristijane, nagnem se iznad njega, uhvatim ga za ramena i protresem da se probudi. Otvori oči, divlje su i prazne. Pogledom preleti po praznoj sobi i zaustavi se na meni. Otišla si, sigurno si otišla, mumlja, a u široko otvorenim očima vidim optužujući pogled. Izgleda tako izgubljeno. Slama mi se srce od toga. Jadni 50. Ovdje sam.
Sjednem na krevet pokraj njega. Ovdje sam, tiho promrmljam pokušavajući ga umiriti. Stavim dlan na njegovo lice pokušavajući ublažiti njegovu bol. Nije te bilo, šapne isprekidanim glasom. Oči su mu još raširene i uplašene, ali čini mi se da se smiruju. Otišla sam nešto popiti, bila sam žedna. Zatvorio je oči i protrljao lice. Kada ih je opet otvorio, izgledao je tako neutješno. Ovdje si, o hvala Bogu. Pruži ruku prema meni i čvrsto me uhvati, pa me povuče na krevet pokraj sebe. Samo sam otišla nešto popiti, promrmljam. O taj intenzitet njegova straha. Osjećam ga. Majica mu je natopljena znojem, a srce mu divlje lupa dok me stišće uza sebe. Gleda u mene kao da pokušava samoga sebe uvjeriti da sam zaista tu. Nježno ga mazim po kosi pa po licu. Kristijane, molim te. Ovdje sam, nikamo ne idem, umirujuće kažem. O, Ana, dahne, uhvati me za bradu kako bi mi umirio glavu. I njegove se usne nađu na mojima. Njegovim tijelom prostruji žudnja i moje tijelo automatski odgovori na njegovu potrebu. Tako je povezano i usklađeno s njegovim. Usne su mu na mojemu uhu, grlu, pa ponovo na ustima. Nježno mi zubima povlači donju usnu. Rukom prelazi po mojemu tijelu, od boke do grudi, povlačeći mi majicu prema gore. Dodiruje me, prstima prelazeći preko udubljenja i izbočine na mojoj koži, izazivajući u meni onaj dobro poznati osjećaj, kada mi tijelom prolaze trnci od njegova dodira. Zastanjem kada me uhvatio za grudi i čvrsto mi prstima stisnuo bradavice. Želim te, promrmlja. Ovdje sam za tebe, samo za tebe, Kristijane. Zastanje i ponovo me poljubi, strastveno, sa žarom i očajem, kakve još nisam osjetila u njega. Uhvatim rub majice i povučem ga, a on mi pomogne skinuti je. Kleči između mojih nogu, žurno me povuče tako da sjednem i skinem i majicu. Oči su mu ozbiljne, pune žudnje i mračnih tajni, izložene. Uhvati me rukama za lice i poljubi, pa ponovo legnemo na krevet. Bedro mu je između mojih nogu, a on je napola legao na mene. Kroz njegove bokserice osjetim njegovu snažnu erekciju. Želi me, ali u tom trenutku riječi koje je danas izgovorio o svojoj majci, odluče se vratiti i progoniti me. Kao da je netko na moj libido izlio kantu ledene vode. Sranje. Ne mogu, ne sad. Kristijane, prestani, ne mogu. Šapnem usnama naslonjena na njegove, rukama se odgurujući od njegovih nadlaktica. Što, što je bilo, promrmlja i poljubi me u vrat, vrškom jezika lagano prelazeći niz moje grlo. Oh, ne molim te, ne mogu, ne sad, treba mi vremena, molim te. O, Ana, nemoj previše razbijati glavu time, šapne i ugrize me za ušnu resicu. Ah, usišem zrak kroz stisnute zube, osjetivši odjek toga ugriza u međunožju. Tijelo mi se savije, izdajući me. Ovo je tako zbunjujuće. Ja sam isti, Ana. Volim te i trebam. Dodirni me, molim te. Protrlja nos o moj, a njegova emotivna molba me dirne i rastopim se. Dodirnuti ga dok vodimo ljubav, o Bože. Malo se odgurne unazad, pa zagleda u mene. Na slaboj svjetlosti lampe s noćnog ormarića vidim da čeka. Čeka moju odluku, kao da sam ga začarala. Podignem ruku i oprezno spustim dlan na mekane dlake na njegovoj prsnoj kosti. On usiše zrak kroz zube i stisne oči kao da ga boli, ali ovoga puta ne maknem ruku. Dodirnem mu ramena i osjetim kako mu je drhtaj prošao tijelom. Zastenje i ja ga povučem na sebe, pa obje ruke stavim na njegova leđa, gdje ga nikada dosad nisam dotaknula, pa na lopatice, i tako ga držim, pritišćem na sebe. Njegovo prigušeno stenjanje uzbuđuje me kao nikad dosad. Zario je glavu u moj vrat, ljubi ga, siše i grize, pa mi nosom prelazi preko brade, pritome ljubeći. Njegov jezik zarobi moja usta,
Njegove ruke ponovo počnu prelaziti mojim tijelom. Usne mu se spuštaju sve niže, do mojih grudi. Obožavaju me putem, a ja za to vrijeme ne mičem ruke s njegovih ramena i leđa, uživajući u stezanju njegovih lijepo oblikovanih mišića, njegovoj koži još vlažnoj od noćne more. Usnama mi obuhvati bradavicu, povlači je i siše, a ona se poveća i ukruti, pozdravljajući tako njegova veličanstveno vješta usta. Zastenjem i noktima prijeđem po njegovim leđima, a on usiše zrak kroz zube, pokušavajući prigušiti stenjanje. O jebote, Ana, procijedi i te riječi napola zazvuče kao jecaj, a napola kao stenjanje. Srce mi se stisne od toga, ali istodobno duboko u meni, svi mišići niže od struka grčevito mi se stisnu. O, što mu činim? Moja unutarnja boginja izvija se od žudnje i počnem dahtati, uskladivši svoje disanje s njegovim izmučenim. Ruke mu putuju sve niže, prvo na moj trbuh, pa prema brežuljku, i njegovi prsti nađu se na meni, pa u meni. Zastenjala sam kad je počeo kružiti prstima u meni. Podižem zdjelicu prateći ritam njegove dodira. Ana dahne. Iznenada me pusti i sjedne, pa skine bokserice i nagne se prema noćnom ormariću kako bi uzeo kondom. Oči mu gore sivim plamenom dok mi ga pruža. Želiš li ti to? Još možeš odbiti. Uvijek možeš odbiti, promrmlja. Nemoj mi davati priliku da razmišljam, Kristijane. I ja tebe želim. Zubima podarem omot dok on kleči između mojih nogu i drhtavim prstima navučem u kondom. Polako, kaže. Oduzet ćeš mi muškost, Ana. Divim se onomu što čovjeku uspijevam napraviti svojim dodirom. Ispružio se preko mene i zasad su moje sumnje potisnute i zaključane u mračnim, zastrašujućim dubinama mojega uma. Opijena sam ovim muškarcem, mojim muškarcem, mojim 50 nijansi. Odjedanput se izmakne, iznenadivši me, i ja se nađem na njemu. Opa! Ti, poševi mene, promrsi, a oči mu divlje sjevaju. O Bože! Polako, jako polako, sjednem na njega i on sklizne u mene. Zabacio je glavu unatrag, zatvorio oči, pa glasno zastenjao. Uhvatim ga za ruke i počnem se pomicati, uživajući u tome što ga osjećam u sebi. Uživajući u njegovoj reakciji, gledajući ga kako se raspada podamnom. Osjećam se kao boginja. Sagnem se i poljubim ga u bradu, zubima prelazeći po njegovoj čeljusti i trodnevnoj bradi. Odličnog je okusa. Uhvatio me za bokove i usporio mi ritam, polako i lagano. Ana, dodirni me, molim te. Oh, nagnem se naprijed i naslonim rukama na njegova prsa. On krikne, gotovo zajeca, i zabije se duboko u mene. Ah, zacvilim i prstima nježno prijeđem po njegovim prsima, kroz dlake na njima, a on glasno zastanje i ponovo se naglo izvije, tako da sam se opet našla ispod njega. Dosta, zastanje, ne više, molim te. Njegova molba tako je iskrena. Podignem ruke i uhvatim ga za lice, osjetivši vlažnost na njegovim obrazima, pa ga privučem do svojih usana i poljubim. Zagrlim ga oko vrata. On zastanje dok se pomiče u meni, zabijajući se u mene, ali ja ne uspijevam postići olakšanje. Previše mi je mutno u glavi, mutno od pitanja, od problema. Previše sam zarobljena u njemu. Opusti se, Ana, nagovara me. Ne. Da, zareži. Malo se pomakne, pa zavrti bokovima, stalno iznova. Isuse, oh. Hajde, dušo, treba mi to, daj mi to. I ja eksplodiram. Moje je tijelo rob njegova tijela. Omotam se oko njega, priljubivši se uz njega poput loze, dok on izvikuje moje ime i svršava zajedno sa mnom. Srušio se i svom težinom pritisnuo me o madrac. Držim Kristijana u naručju, njegova glava na mojim je grudima, dok uživamo nakon vođenja ljubavi. Prstima mu prolazim kroz kosu,
slušajući kako mu disanje ponovo postaje normalno. Nemoj me nikad ostaviti, šapne, a ja zakolutam očima savršeno svjesna toga da me ne može vidjeti. Znam da kolutaš očima, promrmlja, ali u glasu mu čujem vedrinu. Dobro me poznaješ, promrsim. Volio bih te još bolje poznavati. I ja tebe, Grey, što te mučilo u snu? Isto što i uvijek. Ispričaj mi. Proguta slinu i ukoči se, a onda duboko izdahne. Imam otprilike 3 godine i kurvin svodnik je opet ljut koris. Puši jednu cigaretu za drugom i ne može pronaći pepeljaru. Zašuti i ja se smrznem, a srce mi se stisne. Boljelo je, kaže. To je ono čega se sjećam. Bol. Od toga imam noćne more. Od toga i od činjenice da ona nije napravila ništa da ga spriječi. O ne, ovo je nepodnošljivo. Čvršće ga stisnem, nogama i rukama, priljubivši ga uze sebe, pokušavajući spriječiti da me očaj uguši. Kako je itko mogao tako nešto učiniti djetetu? On podigne glavu i zarobi me gorljivim sivim pogledom. Ti nisi poput nje, nemoj to misliti, molim te. Trepnem. Te riječi na mene djeluju vrlo umirujuće. On ponovo spusti glavu na moje prsa i ja pomislim da je završio, ali iznenadi me nastavkom. Katkad u snu samo leži na podu, a ja mislim da spava, ali se ne miče. Nikad se ne pomakne, a ja sam gladan. Jako gladan. O jebote. Začuje se buka i on se vraća, jako me udara i psuje kurvu. Njegova prva reakcija uvijek je bila da upotrijebi ili šake ili pojas. Zato ne voliš da te se dira. On zatvori oči i čvršće me zagrli. To je komplicirano, promumlja. Nosom me dodiruje između grudi, duboko udišući, pokušavajući mi skrenuti pozornost. Reci mi, navaljujem. Udahne. Nije me voljela. Ja sebe nisam volio. Jedina vrsta dodira koju sam poznavao bio je grubi dodir. Od toga je počelo. Flynn to zna bolje objasniti od mene. Smijem li otići kod Flynna? Podigne glavu i pogleda me. 50 nijansi prelazi i na tebe. Još kako. Sviđa mi se kako prelazi na mene u ovom trenutku. Provokativno se promeškoljim ispod njega, a on se nasmiješi. Da, gospođice Stil, i meni se to sviđa. Pridigne se i poljubi me. Nekoliko trenutaka me promatra. Tako si mi dragocjena, Ana. Bio sam ozbiljan kad sam te zaprosio. Možemo se upoznavati u braku. Ja mogu paziti na tebe, ti možeš paziti na mene. Možemo imati djecu ako želiš. Daću ti sve na svijetu, Anastazija. Želim te dušom i tijelom, zauvijek. Molim te, razmisli o tome. Hoću, razmislit ću o tome, Kristijane. Razmislit ću. Uvjeravam ga i ponovo osjetim kako mi se muti u glavi. Djecu, Isuse. Nego zaista bih voljela razgovarati s doktorom Flynnom, ako nemaš ništa protiv. Sve za tebe, dušo, sve. Kada bi ga željela vidjeti? Što prije, to bolje. Dobro, ujutro ću to dogovoriti. Pogleda na sat, kasno je, trebali bismo spavati. Pomakne se i ugasi svjetlo na noćnom ormariću, pa me privuče k sebi. Pogledam budilicu. Sranje, 3:45 ujutro. Ležimo na boku, zagrlio me jednom rukom i tijelom se prislonio o moja leđa. Nosom mi dodiruje vrat. Volim te, Ana Stil, i želim da uvijek budeš uz mene, promrmlja ljubeći mi vrat. A sada spavaj. Zatvorim oči. Nevoljko podignem otežale kapke i jarka svjetlost ispuni sobu. Zastanjem. Osjećam se ošamučeno, odvojenom od olovnih udova, a Kristijan je omotan oko mene poput bršljana. Kao i obično, previše mi je toplo. Sigurno je tek 5 ujutro. Alarm još nije zazvonio. Rastegnem se kako bih se oslobodila njegove vreline. Okrećem se prema budulici, a on promrmlja nešto nerazgovjetno u snu. Pogledam na sat.
8:45. Sranje, zakasniću, u kurac. Iskobeljam se iz kreveta i odjurim u kupaonicu. Istuširam se i izletim iz kupaonice za manje od 4 minute. Kristijan sjedi na krevetu i promatra me, loše skrivajući da ga prizor zabavlja, ali ipak oprezno, dok se ja brišem skupljajući odjeću. Možda čeka da reagiram na jučerašnje otkriće. U ovom trenutku jednostavno nemam vremena za to. Provjerim odjeću koju sam izabrala, crne hlače, crna košulja. Sve to malo podsjeća na gospođu R., ali nemam vremena predomisliti se. U žurbi navučem crni grudnjak i gačice, svjesna da on prati svaki moj pogled. To me uznemiruje. Gačice i grudnjak će morati proći. Dobro izgledaš. Kristijan zaprede s kreveta. Možeš nazvati i reći da si bolesna, znaš. Nasmiješi mi se onim svojim razarajućim, nakrivljenim osmijehom, od kojega mi planu gačice. O, tako je primamljiv. Moja unutarnja boginja provokativno napuči usne i pogleda me. Ne, Kristijane, ne mogu. Ja nisam megalomanski vlasnik tvrtke koji ima prekrasan osmijeh i može doći kad mu se prohtije. Volim dolaziti kad mi se prohtije. Volim isvršavati kad mi se prohtije. Samozadovoljno se nasmiješi i njegov veličanstveni osmijeh. Sada je još blistaviji. Kristijane, prekorim ga, bacim ručnik na njega, a on se ne smije. Lijep osmijeh, ha? Da, znaš kako djeluješ na mene. Stavim sat na ruku. Znam li, nevino zatrepče. Da, znaš. Jednako kao što djeluješ na sve žene. Postane stvarno zamorno gledati ih kako padaju u nesvijest. Ma nemoj. Izvije obrvu još više se zabavljajući. Nemojte glumiti nevinašce, gospodine Grey, to vam zaista ne pristaje. Rastreseno progunđam, vežući kosu u rep i navlačeći crne cipele na visoku petu. Eto tako, to će biti dovoljno dobro. Kada sam se sagnula da ga poljubim, zgrabio me i povukao na krevet, nagnuvši se iznad mene, nasmiješen od uha do uha. O Bože, tako je lijep. Oči mu vragolasto sjaje, kosa mu je razbarušena, osmijeh zadivljujuć. Zaigran je. Umorna sam i još mi bruji u glavi od svih jučerašnjih otkrića, a on je svjež ko jutarnja rosa i jebeno seksi. O, izluđuje me taj 50. Čime bih te mogao dovesti u iskušenje da ostaneš? Blago upita. A meni srce na trenutak prestane kucati, pa počne bjesomučno lupati. On je utjelovljenje iskušenja. Ničime, progunđam boreći se da ustanem. Pusti me. Nadureno napuči usne i ja popustim. Smijem se i prstima prelazim preko tih savršeno oblikovanih usana. Moj 50 nijansi. Toliko ga volim, u svoj njegovoj ogromnoj sjebanosti. Nisam još ni počela razmišljati o jučerašnjim događajima i svojim osjećajima u vezi s njima. Nagnem se i poljubim ga, sretna što sam oprala zube. Uzvrati mi poljubac. Ljubi me dugo i snažno, pa me jednim pokretom uspravi na noge, ostavivši me ošamučenu, bez daha i pomalo klecavih koljena. Taylor će te odvesti. Biće brže nego da tražiš parkirno mjesto. Čeka ispred zgrade, kaže Kristijan ljubazno. Čini mi se da mu je laknulo. Je li zabrinut zbog moje jutrošnje reakcije? Sigurno sam u sinoć, ovaj jutros, dokazala da ne mislim pobjeći. U redu, hvala, progunđam, razočarana što sam na nogama, zbunjena njegovim okljevanjem i pomalo razdražljiva, zbog toga što opet neću voziti svoj Saab. Ali u pravu je, naravno, bit će brže s Taylorom. Uživajte u jutarnjem ljenčarenju, gospodine Grey. Voljela bih ostati, ali vlasnik tvrtke u kojoj radim ne bi odobravao da mu zaposlenici markiraju s posla, samo zbog opakog seksa. Uzmem torbicu. Osobno, gospođice Steel, siguran sam da bi. Zapravo, možda bi inzistirao na tome. Kako to da si ti u krevetu? To ti ne sliči. Stavi ruke iza glave i naceri se. Zato što mi se može, gospođice Steel. Odmahnem glavom. Vidimo se, dušo. Otpuhnem u poljubac i iziđem iz sobe.
Taylor me čeka i čini se da zna da kasnim, jer vozi kao luđak kako bih stigla na posao do 9:15. Zahvalna sam kada se zaustavio ispred zgrade. Zahvalna što sam živa. Vožnja je bila zastrašujuća. A zahvalna sam i na tome što kasnim samo 15 minuta. Hvala, Taylore, promrsim blijeda u licu. Sjetim se da mi je Kristijan rekao da je vozio tenkove. Možda vozi i utrke. Ana kimne u znak pozdrava, a ja odjurim u ured i dok sam otvarala vrata shvatim da mi se Taylor prestao obraćati s gospođice Steele. Nasmiješim se. Claire mi se široko osmijehne kada sam projurila kroz recepciju i krenula prema svojemu stolu. Ana, pozove me Jack, dolazi ovamo. Osranje. Koliko je sati, obrecne se. Oprostite, zaspala sam, pocrvenim kao rak. Nemoj da se to ponovi. Skuhaj mi kavu, a onda ćeš mi trebati napisati neka pisma. Baci se na to. Zadere se i ja poskočim od straha. Zašto je tako ljutit? Koji mu je? Što sam napravila? Požurim u kuhinju da mu napravim kavu. Možda sam trebala markirati. Mogla sam. Pa, mogla sam upravo raditi nešto seksi s Kristijanom. Ili doručkovati s njim. Ili samo razgovarati. To bi bilo nešto novo. Jack me jedva primijetio kada sam se vratila u njegov ured i donijela mu kavu. Gurne mi u ruke nekakav papir, ispisan rukom, jedva čitljiv. Pretipkaj to, daj mi da potpišem, pa pošalji svim našim autorima. Da, Jack. Nije podigao pogled kada sam izišla iz sobe. Čovječe, kako je ljutit. Kada sam napokon sjela za svoj radni stol, osjetila sam olakšanje. Otpijem gutljaj čaja dok čekam da mi se računalo pokrene. Provjerim poštu. Od Christian Grey, predmet nedostaješ mi. Datum 15. lipnja 2011. 9.05 za Anastasia Steele. Molim te, koristi se svojim Blackberryjem. Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Od Anastasia Steele, predmet neki mogu uživati. Datum 15. lipnja 2011. 9.27 za Christian Grey. Šef mi je ljutit. Krivim tebe što si me dokasno držao budnu svojim smicalicama. Trebalo bi te biti sram. Anastasia Steele, pomoćnica urednika Jacka Hyde Sip. Predmet smicalice. Datum 15. lipnja 2011. 9.32 za Anastasia Steele. Ne moraš raditi, Anastasia. Nemaš pojma koliko sam zgrožen svojim smicalicama. Ali volim te držati budno dokasno. Molim te, koristi se Blackberryjem. E da, i udaj se za mene, molim te. Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Od Anastasia Steele, predmet zarađivati za kruh. Datum 15. lipnja 2011. 9.35 za Christian Grey. Znam da si sklon gnjaviti me, ali prestani. Moram razgovarati s tvojim psihičem. Tek ću ti tada odgovoriti. Nemam ništa protiv života u grijehu. Anastasia Steele, pomoćnica urednika Jacka Hyde Sip. Od Christian Grey, predmet Blackberry, datum 15. lipnja 2011. 9.40 za Anastasia Steele. Anastasia, ako imaš namjeru spominjati doktora Flina, onda piši s Blackberrya. Ovo nije molba. Christian Grey, sada već bijesni predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Osranje, sad se i on ljuti na mene. Pa nek se prži što se mene tiče. Izvadim Blackberry iz torbice i sumnjičavo se zagledam u njega. Dok sam to činila, on zazvoni. Zar me ne može ostaviti na miru? Da, otresito se javim. Ana, hej. Jose, kako si? O, tako je dobro čuti njegov glas. Dobro sam, Ana, gledaj, jel se još viđaš s onim Grejom? Ovoga, da, zašto? Kamo smjera s tim pitanjem? Pa on je kupio sve tvoje slike i mislio sam ih dostaviti u Seattle. Izložba se zatvara u četvrtak, tako da bi ih mogao dostaviti u petak navečer, znaš. I možda bismo mogli otići na piće ili već nešto. Zapravo, nadao sam se i da bih mogao prespavati. Nema problema, Jose. Da, sigurna sam da ćemo nešto iskemijati. Razgovarat ću s Kristijanom, pa ću te nazvati. Može? Može, čekat ću da se javiš. Bok, Ana.
Bok. I prekinem vezu. Čovječe, nisam se ni čula ni vidjela s Joseom od otvaranja izložbe. Nisam ga pitala ni kako je prošla izložba, niti je li prodao još koju fotografiju. Baš sam neka prijateljica. Znači, mogla bih provesti večer s Joseom u petak. Kako će Kristijan reagirati na to? Postanem svjesna da sam si zagrizla usnicu do bola. O, taj čovjek baš ima dvostruka mjerila. On može, zadrhtim pri pomisli, kupati svoju bivšu, koja je ustoji luda ko kupus. Ali mene će vjerojatno udaviti zbog toga što želim otići na piće s Joseom. Kako da to odigram? Ana, Jack me naglo prekine u razmišljanju. Je li još ljutit? Gdje je to pismo? Ovaj, stiže. Sranje, što njega muči? Brzinom unje natipkam pismo. Isprintam ga i nervozno odem u njegov ured. Izvolite. Stavim ga na stol i okrenem se da ću otići. Jack brzo preleti kritičkim, prodornim pogledom preko pisma. Ne znam što radiš ondje, ali ja te plaćam da obavljaš svoj posao. Zagrmi. Svjesna sam toga, Jack. Promrmljam ispričavajući se. Osjećam kako mi se polagano ježi koža. Ovo je puno pogrešaka, obrecne se. Prepiši ga ponovo. U kurac. Počinje zvučati kao netko koga poznajem, ali Kristijanovu nepristojnost mogu tolerirati. Jack me počinje nervirati. I donesi mi još jednu kavu. Oprostite, šapnem, i izjurim iz ureda što brže mogu. Jebote, nepodnošljiv je. Ponovo sjednem za stol, u žurbi prepravim pismo u kojem su bile dvije pogreške, pa ga pozorno pročitam prije nego što sam ga isprintala. Sada je savršeno. Ode mu po još jednu kavu, zakolutavši očima kada sam prošla pokraj Claire, kako bih joj dala do znanja da sam u govnima do grla. Duboko sam uzdahnula kada sam ponovo ušla u Jackov ured. Bolje, nevoljko progunđa dok je potpisivao pismo. Fotokopiraj ga, spremi original pa pošalji svim autorima. Razumiješ? Da, nisam idiot. Jack, je li sve u redu? Podigne glavu, a plave oči mu potamne dok mi je odmjeravao od glave do pete. Krv mi se sledi u žilama. Je. Njegov odgovor je kratak, drzak i poručuje mi da odem. Stojim ondje poput idiota, premda sam upravo samoj sebi rekla da to nisam, pa iziđem iz njegova ureda. Možda i on pati od poremećaja ličnosti. Isuse, okružuju me takvi ljudi. Odem do fotokopirnog uređaja u kojem su se naravno zaglavili papiri, a kada sam to riješila, shvatim da više nema papira. Ovo nije moj dan. Kada sam se napokon vratila za svoj stol i počela stavljati pisma u omotnice, zavibrirao mi je mobitel. Vidim kroz stakleni zid da Jack razgovara na telefon. Javim se. Ethan je. Hej, Ana, kako je prošlo sinoć? Sinoć. Razne slike prolete mi glavom. Kristijan na koljenima, njegovo otkriće, prosidba, tjestenina sa sirom, moje plakanje, njegova noćna mora, onaj seks, to što sam ga dirala. Ovaj, dobro, neuvjerljivo promumljam. Ethan zašuti i odluči prihvatiti moje poricanje. Super, mogu li doći po ključeve? Naravno. Doći ću za otprilike pola sata. Hoćeš li imati vremena da odemo na kavu? Ne danas, zakasnila sam na posao, a šef mi je ljutit ko ris, kojega boli glava i kojem je netko zabio otrovni bršljan u dupe. Zvuči gadno. Gadno i ružno, zasmijuljim se. Ethan se nasmije i meni se raspoloženje malo popravi. Dobro, vidimo se za pola sata. Prekine vezu. Bacim pogled na Jacka i primijetim da zuri u mene. O sranje. Namjerno se ne obazirem na njega i nastavim stavljati pisma u omotnice. Pola sata poslije, zavibrira mi telefon. Zove Claire. Ponovo je ovdje na recepciji. Plavokosi bog. Drago mi je vidjeti Ethana nakon svih onih jučerašnjih briga i današnjeg lošeg raspoloženja moga šefa. Nažalost, prebrzo je morao otići. Hoćemo li se vidjeti večeras? Vjerojatno ću ostati s Kristijanom, pod crvenim.
Opako si se zaljubila, dobrohotno primijeti Ethan. Slegnem ramenima, to još nije ni polovica priče. U tom trenutku shvatim da se nisam samo opako zaljubila. Zaljubila sam se zauvijek. I začudo, čini se da se Kristijan jednako osjeća. Ethan me kratko zagrli. Vidimo se, Ana. Vratim se do stola, boreći se sa spoznajom koja mi je upravo sinula. O, što bih dala za jedan dan samo za sebe, samo da razmislim o svemu ovome. Gdje si bila? Jack se iznena da pojavi pokraj mene. Morala sam nešto obaviti na recepciji. Zaista mi počinje ići na živce. Želim ručak, isti kao uvijek, otresito je rekao i odmarširao u svoj ured. Zašto nisam ostala kod kuće s Kristijanom? Moja unutarnja boginja prekriži ruke i napuči usne. I ona želi znati odgovor na to pitanje. Uzmem torbicu i blackberry, pa krenem prema izlazu. Provjerim pristiglu poštu. Od Christian Grey, predmet nedostaješ mi. Datum 15. lipnja 2011. 9.46. Za Anastasia Steele. Krevet mi je prevelik bez tebe. Izgleda da ću ipak morati na posao. Čak i megalomanijaci, vlasnici tvrtki, moraju nešto raditi. Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings, koji se dosađuje. Dobila sam još jedan e-mail od njega, taj je isto od jutros. Od Christian Grey, predmet diskrecija. Datum 15. lipnja 2011. 9.50 za Anastasia Steele. Bolje je biti oprezan nego ludo hrabar. Molim te, budi diskretna. Nadziru ti poslovne mailove. Koliko puta ti to moram ponoviti? Da vičem, urličući velika slova, kao što ti to kažeš. Piši s Blackberry-a. Dr. Flynn nas može primiti sutra navečer. Christian Grey, i dalje bijesni predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Pa još jedan koji je poslao nakon toga. O ne. Od Christian Grey. Predmet svršci. Datum 15. lipnja 2011. 12.15. Za Anastasia Steele. Ne javljaš se. Molim te, javi mi jesi li dobro. Znaš da se brinem. Poslaću Taylora da provjeri je li sve u redu. Christian Grey, pretjerano zabrinuti predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Zakolutam očima i nazovem ga. Ne želim da se brine. Telefon Christiana Greya, Andrea Parker ovdje. Oh, toliko me zbunilo što mi se nije javio Christian da sam stala nasred ulice, a mladić koji je hodao iza mene nešto je ljutito progunđao dok me zaobilazio, kako se ne bi zabio u mene. Stanem ispod zelene nadstrešnice trgovine. Halo, mogu li vam pomoći? Andrea prekine neugodnu šutnju. Ispričavam se, željela sam razgovarati s Christianom. Gospodin Grey je trenutačno na sastanku. Mogu li preuzeti poruku? Možete li mu reći da je Ana zvala? Ana, Anastasia Steele. Ovaj da, njezino pitanje me zbuni. Samo trenutak, molim vas, gospođice Steele. Pozorno slušam dok spušta slušalicu, ali ne znam što se događa. Nakon nekoliko trenutaka javi se Christian. Jesi li dobro? Da, dobro sam. Začujem kako je s olakšanjem izdahnuo. Kristijane, zašto ne bih bila dobro? Umirujuće šapnem. Inače uvijek brzo odgovaraš na moje mailove. Nakon onoga što sam ti jučer rekao, zabrinuo sam se, tiho kaže, a onda začujem kako razgovara s nekim u svom uredu. Ne, Andrea, reci im da pričekaju, strogo kaže. O, poznajem taj ton glasa. Ne čujem Andrejin odgovor. Ne, rekao sam da pričekaju, zagrmi. Kristijane, očito imaš posla. Nazvala sam te samo da ti javim da sam dobro. I ozbiljno to mislim. Samo sam danas jako zaposlena. Jack pucketa bičem kao gonič robova. Mislim. Pocrvenim i zašutim. Kristijan neko vrijeme šuti. Pucketa bičem, ha? Pa postojala su vremena u kojima bih rekao da je pravi sretnik zbog toga. Glas mu pršti zajedljivim humorom. Nemoj mu dopustiti da te zajaše dušo. Kristijane, prekorim ga. Znam da se zločesto ceri. Samo pazi što radiš, to je sve.
Gledaj, drago mi je da si dobro. Ukoliko sati da te pokupim. Poslaću ti mail. S Blackberry-a, strogo reče. Da, gospodine, otresito odgovorim. Čujemo se, dušo. Bok. Nije prekinuo vezu. Poklopi, prekoravam ga smiješeći se. Duboko uzdahne. Želio bih da danas nisi otišla na posao. I ja, ali imam puno posla. Poklopi. Ti poklopi, čujem kako se smiješi. O, zaigran Kristijan. Volim zaigranog Kristijana. Volim Kristijana. Točka. To smo već prošli. Grizeš usnicu. Sranje upravuje, kako zna. Vidiš, ti misliš da te ne poznajem, Anastazija, ali poznajem te bolje nego što misliš. Promrmlja na onaj zavodljiv način zbog kojega postajem slaba i vlažna. Kristijane, javit ću ti se poslije. U ovom trenutku i meni je žao što sam jutros otišla na posao. Čekat ću vaš e-mail, gospođice Steele. Doviđenja, gospodine Gray. Prekinula sam vezu i naslonila se na hladno, tvrdo staklo trgovine. O Bože, čak me i preko telefona posjeduje. Odmahnem glavom kako bih je razbistrila i očistila od svega što ima veze s Kristijanom, pa uđem u trgovinu, utučena zbog svega što ima veze s Jackom. Kada sam se vratila, bio je namršten. Smijem li sada na ručak, nesigurno upitam. Pogleda me i još se više namršti. Ako baš moraš, otrese se. 45 minuta, nadoknadi jutrošnje kašnjenje. Jack, smijem li vas nešto pitati? Što? Danas ste mi jako čudni. Jesam li vas nečime uvrijedila? Zatreptao je. Mislim da trenutačno nisam raspoložen za nabrajanje svih tvojih prekršaja. Imam posla. Nastavi buljiti u ekran računala, dajući mi do znanja da želi da odem. Hej, što sam napravila? Okrenem se i iziđem iz njegova ureda. Na trenutak mi se učinilo da ću se rasplakati. Zašto me odjednom ne podnosi? Padne mi na pamet jedna vrlo ružna pomisao, ali odlučim je ignorirati. Ne trebaju mi njegova sranja, imam dovoljno svojih. Iziđem iz zgrade i odem do obližnjeg Starbucksa. Naručim kavu s mlijekom i sjednem uz prozor. Izvadim iPod iz torbice i uključim slušalice. Nasumce odaberem neku pjesmu i stavim je da se ponavlja. Treba mi glazba za razmišljanje. Misli mi odlutaju. Kristijan, sadist. Pokorni Kristijan. Nedodirljivi Kristijan. Kristijanovi edipovski porivi. Kristijan kako kupa Leilu. Zastanjem i zatvorim oči, dok me ta posljednja slika proganja. Mogu li se zaista udati za tog čovjeka? Kompliciran je i težak, ali u dubini duše znam da ga ne želim ostaviti, unatoč svim njegovim problemima. Nikada ga ne bih mogla ostaviti. Volim ga. Osjećala bih se kao da su mi odrezali desnu ruku. Nikada se nisam osjećala toliko živo, toliko životno. Otkad sam ga upoznala, doživjela sam tolike zbunjujuće, duboke osjećaje i nova iskustva. S 50 nijedan trenutak nije dosadan. Prisjećajući se svojega života prije Kristijana, čini mi se kao da je sve bilo crno-bijelo, kao na Hozeovim fotografijama. Sada mi je cijeli život u raskošnim, vedrim, zasićenim bojama. Letim na blještavoj svjetlosti, Kristijanovoj blještavoj svjetlosti. I dalje sam ikar koji leti preblizu suncu. Letim s Kristijanom. Tko može odoljeti čovjeku koji zna letjeti? Mogu li ga se odreći? Želim li ga se odreći? Kao da je upalio svjetlo i osvijetlio me iznutra. Upoznavanje njega je kao odlazak na školovanje. U posljednjih nekoliko tjedana naučila sam više o sebi nego u cijelom životu. Naučila sam mnogo toga o svojemu tijelu, tvrdim granicama, mekim granicama, o svojoj toleranciji, strpljenju, suosjećanju i sposobnosti da dajem ljubav. I tada me pogodi poput groma. To je ono što on treba od mene. To je ono na što ima pravo. Bezuvjetna ljubav. Nikada je nije dobio od majke, narkomenke i kurve. I to je ono što mu treba. Mogu li ga bezuvjetno voljeti? Mogu li ga prihvatiti onakvoga kakav jest,
bez obzira na sinoćnju spoznaju. Znam da je oštećen, ali ne mislim da je to stanje nepopravljivo. Uzdahnem prisjetivši se Taylorovih riječi. On je dobar čovjek, gospođice Steele. Vidjela sam brojne dokaze njegove dobrote, dobrotvorni rad, etičnost u poslu, velikodušnost, a on to ipak ne vidi u sebi. Misli da ne zaslužuje da ga itko voli. S obzirom na njegovu prošlost i njegove sklonosti, nazirem razloge njegova samoprezira. Zato nikoga nije puštao blizu. Mogu li ja to savladati? Jednom je bio rekao da ne mogu ni zamisliti dubinu njegove izopačenosti. E pa, sada mi je sve rekao, a s obzirom na prvih nekoliko godina njegova života, to me ne čudi. Iako me svejedno šokiralo kada je to izgovorio. Barem je rekao, a čini mi se sretnijim otkako je to učinio. Znam sve. Umanjuje li to njegovu ljubav prema meni? Ne, mislim da ne. Nikada se prije nije tako osjećao, a nisam ni ja. Zapravo, oboje smo silno napredovali. Oči mi se napune suzama i zapeku me kada sam se prisjetila kako je sinoć, kada mi je dopustio da ga diram, srušen i njegov posljednji zid. A da bismo do toga došli, trebala nam je Leila u svom ludilu. Možda bih trebala biti zahvalna. To što ju je kupao, sada u meni više ne izaziva takvu gorčinu. Pitam se, koju joj je odjeću dao? Nadam se da nije onu haljinu boje šljive. Sviđala mi se. Dakle, mogu li bezuvjetno voljeti tog čovjeka sa svim njegovim problemima? Jer on ne zaslužuje ništa manje od toga. Još mora naučiti gdje su mu granice i neke sitnice poput suosjećanja, kao i to da bude manje opsjednut kontrolom. Kaže da više ne osjeća poriv da me ozlijedi. Možda će mi dr. Flynn to moći malo rasvijetliti. U osnovi to je ono što me najviše brine, da mu je to potrebno i da je uvijek pronalazio žene kojima je to također potrebno. Namrštim se. Da, to je umirenje koje mi je potrebno. Želim biti sve za toga čovjeka. Želim biti njegova alfa i omega i sve ono između toga, zato što je on sve to meni. Nadam se da će Flynn imati odgovore na ta pitanja i onda ću možda moći pristati. Christian i ja ćemo možda uspjeti pronaći svoj komadić raja ispod sunca. Kroz prozor promatram užurbani Seattle za vrijeme ručka. Gospođa Gray, tko bi to rekao? Pogledam na sat, sranje. Skočim sa stolca i odjurim do vrata. Cijeli sat prošao mi je u sjedenju. Kako je vrijeme tako proletjelo? Jack će podivljati. Vratila sam se za svoj radni stol. Srećom nije u uredu. Čini se da sam se uspjela izvući. Pozorno se zagledam u ekran računala, ali zapravo buljim u prazno, pokušavajući se prebaciti u radno raspoloženje. Gdje si bila? Poskočim, Jack stoji iza mene prekriženih ruku. U podrumu, fotokopirala sam, slažem. Jackove usne stisnu se u tanku, grubu crtu. Krećem na aerodrom u 6:30, trebaš ostati na poslu dotad. U redu, nasmiješim se najmilije što mogu. Želim da mi isprintaš i 10 puta fotokopiraš plan putovanja za New York. Ispakiraj brošure i donesi mi kavu. Zaurla i ode u svoj ured. Odahnula sam i isplazila mu jezik dok je zatvarao vrata. Kreten. U 4 sata nazvala me Claire s recepcije. Trebate Mia Gray. Mia, nadam se da se ne želi družiti u trgovačkom centru. Hej, Mia. Ana, hej, kako si? Guši me njezino uzbuđenje. Dobro, zaposleno danas, ti? Užasno mi je dosadno. Trebam neku zanimaciju, pa sam odlučila organizirati rođendansku zabavu za Kristijana. Kristijanov rođendan? Isuse, nisam pojma imala. Kad mu je rođendan? Znala sam da ti neće reći, u subotu. Mama i tata žele da svi dođu do nas na večeru, da proslavimo. Službeno te pozivam. O, to je divno, hvala ti, Mia. Već sam nazvala Kristijana i rekla mu, a on mi je dao tvoj broj na poslu. Super. Glava mi je prazna.
Kog vraga ću Kristijanu kupiti za rođendan? Što se kupuje čovjeku koji ima sve? A možda bismo sljedeći tjedan mogle otići na ručak jedan dan. Naravno, hoćeš sutra. Šef će mi biti u Njujorku. O, to bi bilo super, Ana, u koliko sati? Pa recimo u 15 do 1. Vidimo se, bok, Ana. Bok, prekinem vezu. Kristijan, rođendan. Bože, što da mu kupim? Od Anastazija Stil. Predmet pretpotopan. Datum 15. lipnja 2011. 16.11. za Christian Grey. Dragi gospodine Grey, kad ste mi točno mislili reći? Što da kupim ovom starkelji za rođendan? Možda nove baterije za slušni aparat. Anastazija Stil, pomoćnica urednika Jacka Hyde Sip. Od Christian Grey, predmet pretpovijesni. Datum 15. lipnja 2011. 16.20. za Anastazija Stil. Nemoj se izrugivati starijima, drago mi je da si živa i zdrava i da ti se Mija javila. Baterije uvijek dobro dođu, ne volim slaviti rođendan. Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Gluh ko top. Od Anastazija Stil, predmet, datum 15. lipnja 2011. 16.24. za Christian Grey. Dragi gospodine Grey, mogu vas zamisliti kako ste napučili usne, pišući posljednju rečenicu. To ima određeni učinak na mene. A. XOX, Anastazija Stil, pomoćnica urednika Jacka Hyde Sip. Od Christian Grey, predmet kolutanje očima, datum 15. lipnja 2011. 16.29 za Anastazija Stil. Gospođice Stil, hoćete li početi slati mailove s Blackberry-a? Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings, kojeg svrbe dlanovi. Zakolutam očima. Zašto je tako osjetljiv na slanje mailova? Od Anastazije Stil, predmet nadahnuće, datum 15. lipnja 2011. 16.33, za Christian Grey. Dragi gospodine Grey, ah, vaši svrbljivi dlanovi ne mogu dugo biti mirni, zar ne? Pitam se što bi dr. Flynn rekao na to. Ali sada znam što ću ti kupiti za rođendan. I nadam se da će me boljeti. AX. Od Christian Grey, predmet angina pectoris. Datum 15. lipnja 2011. 16.38. Za Anastazija Stil. Gospođice Stil, mislim da moje srce ne bi moglo podnijeti još jedan takav email. Ani moje hlače što se toga tiče. Ponašaj se pristojno. Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Od Anastazija Stil, predmet naporan, datum 15. lipnja 2011. 16.42, za Christian Grey. Christiane, pokušavam raditi za svojega vrlo napornog šefa. Molim te, prestani me gnjaviti i biti naporan. Od tvojega posljednjeg maila gotovo sam sagorjela. X. PS, možeš li me pokupiti u 18.30? Od Christian Grey, predmet Dočiću, datum 15. lipnja 2011. 16.47, za Anastazija Stil. Ništa mi ne bi pružilo veće zadovoljstvo. Zapravo, pada mi na pamet mnogo toga što bi mi pružilo veće zadovoljstvo, a sve uključuje tebe. X. Christian Grey, predsjednik uprave Grey Enterprises Holdings. Pocrvenim čitajući njegov odgovor i odmahnem glavom. Lupetanje preko e-mailova je divno i krasno, ali zaista moramo porazgovarati. Možda nakon što odemo kod Flina. Odložim Blackberry i dovršim svođenje računa. Do 6.15 ured se već sasvim ispraznio. Imam sve spremno za Jacka. Rezervirala sam mu taksi do aerodroma i samo mu još moram dati dokumente koji su mu potrebni. Nervozno pogledam kroz staklo. Zauzet je telefoniranjem, a ja ga ne želim prekidati. Ne, kad je ovako loše volje kao danas. Dok čekam da završi, padne mi na pamet da danas nisam jela. O sranje, to se neće svidjeti 50. Brzo odem do kuhinje da vidim ima li još keksa. Dok sam otvarala zajedničku kutiju s keksima, Jack se neočekivano pojavio na vratima kuhinje. Trgla sam se. Oh, što on radi ovdje? Pilju u mene. Pa, Ana, mislim da bi sada mogao biti dobar trenutak da raspravimo o tvojim prekršajima.
uđe i zatvori vrata za sobom, a meni se odmah osuše usta i alarm u glavi glasno zazvoni na uzbunu. U kurac. Usne mu se izviju u groteskni osmijeh, a oči mu svjetlucaju poput tamnog kobalta. Napokon sam te ulovio nasamo, kaže, pa polako obliže gornju usnu. Molim? E sada, bit ćeš dobra cura i pažljivo slušati ono što ću ti reći. 16. poglavlje. Džekove oči zasjaje najtamnijom nijansom plave. Podrugljivo se nacerio dok me pohotno odmjeravao. Uhvati me panika. Što je ovo? Što hoće? Negdje u svojoj nutrini, unatoč suhim ustima, pronađem odlučnosti i hrabrosti da procijenim nekoliko riječi, dok mi glavom poput bestjelesnoga čuvara prolazi ono što sam naučila na tečaju samoobrane. Pusti ga da govori. Jack, sada možda nije pravi trenutak za to. Taksi će ti doći za 10 minuta, a ja ti još moram dati sve dokumente. Govorim tiho, ali glas mi je hrapav i to me izdaje. Nasmješi se, ali to je despotski osmijeh, koji mi poručuje jebi se i koji mu se ovoga puta vidi u očima. One sjaje na oštrom neonskom svjetlu stropne žarulje, u mračnoj prostoriji bez prozora. Zakoračio je prema meni, bijesno me i netramice strijeljajući pogledom. Dok ga promatram, vidim kako mu se zjenice šire, crnilo zasjenjuje plavu boju. O ne, sve se više bojim. Znaš da sam se morao svađati s Elizabet da dobiješ ovaj posao. Zašutio je i napravio još jedan korak prema meni, a ja ustuknem i sudarim se s prljavim zidnim kuhinskim ormarima. Pusti ga da govori, pusti ga da govori, pusti ga da govori. Jack, u čemu je točno problem? Ako imate neke pritužbe, možda bismo trebali uključiti kadrovsku službu. Možemo o tome razgovarati s Elizabet u službenijem okruženju. Gdje je osiguranje? Jesu li još u zgradi? Ne trebaju nam ljudi iz kadrovske da bismo riješili ovu situaciju, Ana, podrugljivo se naceri. Kada sam te zaposlio, mislio sam da ćeš marljivo raditi. Mislio sam da imaš potencijala, ali sada više nisam tako siguran. Postala si rastresena i nemarna i pitao sam se, jel tvoj dečko taj koji te navodi na krivi put? Riječ dečko izgovorio je s prezirom od kojega se ledi krv u žilama. Odlučio sam provjeriti tvoj e-mail račun, da vidim hoću li ondje nešto pronaći. I znaš što sam pronašao, Ana? Znaš li što je bilo čudno? Jedini osobni e-mailovi na tvom računu bili su oni koje si slala svojemu dečku, velikoj faci. Zašuti promatrajući moju reakciju. Pa sam se počeo pitati, gdje su onda mailovi koje je on tebi slao? Nema ih. Nada, ništa. I što se događa, Ana? Kako to da njegovi mailovi nisu u našem sustavu? Jesi li ti neka krtica koju je ovdje postavila Grejova tvrtka? Je li o tome riječ? Sranje, mailovi. O ne, što sam rekla? Jack, o čemu vi to pričate? Trudim se zvučati zapanjeno i prilično sam uvjerljiva. Ovaj razgovor ne teče kako sam očekivala, ali ništa mu ne vjerujem. Zbog nekih podsvjesnih feromona koje Jack izlučuje, na izuzetnom sam oprezu. Ovaj čovjek je ljutit, nepristojan i potpuno nepredvidiv. Pokušam ga urazumiti. Upravo ste rekli kako ste morali nagovoriti Elizabet da me zaposli. Pa kako su me onda mogli podmetnuti kao krticu? Odlučite se, Jack. Ali Grey je sabotirao put u New York, zar ne? Osranje. Kako mu je to uspjelo, Ana? Kako je tvoj bogati dečko s Ivy League fakulteta to uspio napraviti? I ono malo krvi što sam je imala u licu nestane. Pomislim da ću se onesvijestiti. Ne znam o čemu govorite, Jack, šapnem. Svaki čas treba vam stići taksi, da odem po vaše stvari. O, molim te, pusti me, prekini ovo. Jack nastavi uživajući u mojoj nelagodi. I znači, on misli da sam ti se nabacivao. Samozadovoljno se naceri i oči mu počnu plamtjeti. Pa želim da o nečemu razmisliš dok sam u Njujorku. Ja sam ti dao ovaj posao i očekujem da mi pokažeš malo zahvalnosti.
Zapravo, imam pravo na to. Morao sam se boriti da te dovedem u firmu. Elizabeth je htjela nekog kvalificiranijeg, ali ja... Ja sam vidio nešto u tebi. Dakle, moramo se dogovoriti. Dogovoriti da ćeš me usrećiti. Razumiješ li što ti govori, Ana? U kurac. Gledaj na to kao na promjenu opisa posla ako hoćeš. A budeš li me činila sretnim, neću više kopati po tome kako tvoj dečko povlači veze, muze svoje kontakte ili unovčuje usluge kod nekog od svojih prijatelja ulizica iz bratstva s Ivy League fakulteta. Zabezeknuto razjapim usta. Ucijenjuje me. Seksom. I što mu mogu reći? Vijest da je Kristijan preuzeo tvrtku ne smijem spominjati još 3 tjedna. Ne mogu vjerovati da se ovo događa. Seks. Sa mnom. Jack stane sasvim ispred mene i zagleda mi se u oči. Miris njegove odvratno slankaste kolonjske vode ušao mi je u nos i od toga osjetim mučninu. A ako se ne varam, u dahu mu osjećam gorkasti vonj alkohola. Jebote, pio je, kada? Ti si kao neka čistunica koja odbija seks, a zapravo si namiguša, znaš, Ana. Procjedi kroz stisnute zube. Što, namiguša, ja? Jack, nemam pojma o čemu govorite, šapnem, osjetivši kako mi je adrenalin jurnuo tijelom. Približio mi se, vrebam svoj potez. Ray će biti ponosen. Ray me naučio što da radim. Ray zna kako se obraniti. Ako me Jack takne, ma, bude li mi samo disao preblizu, sredit ću ga. Disanje mi je plitko. Ne smijem se onesvijestiti. Ne smijem se onesvijestiti. Pogledaj se, pohotno me pogleda. Sva si se napalila, vidim da jesi. Zaista si me navlačila, duboko u sebi želiš to, znam. U kurac, ovaj čovjek je sasvim izgubio dodir sa stvarnošću. Strah mi se podigao na razinu prvog stupnja i prijeti da me savlada. Ne, Jack, nikada vas nisam navlačila. Jesi, ti namigušo, kučko. Znam ja prepoznati znakove. Podignuo je ruku i nježno me pogledio dlanom po licu. U sekundi mi se stislo grlo dok sam potiskivala nagon za povraćanjem. Dođe do udubine na mojemu vratu gdje mi je otkopčano najgornje dugme crne košulje i stavi ruku na moja prsa. Želiš me, priznaj, Ana. Čvrsto sam ga pogledala u oči i koncentrirala se na ono što moram učiniti, a ne na odbojnost i gađanje. Nježno sam spustila ruku na njegovu, kao da ga mazim. On se pobjednički nasmije. Uhvatim ga za mali prst, pa ga iskrenem i naglo povučem unatrag, do njegova boka. A, zaurlao je od bola i šoka. U trenutku kad je izgubio ravnotežu, privučem koljeno, pa ga brzo i snažno udarim u prepone. Savršeno sam pogodila metu. Kada su mu koljena zaklecala i kada se uz glasno stenjanje srušio na kuhinski pod, vješto sam se izmaknula u stranu. Bolno je stezao ruke na međunožje. Da me više nikada nisi dotaknuo, zaražim na njega. Tvoj plan puta i brošure čekaju te na mom stolu. Ja sada idem kući. Sretan put. I u buduće sam si kuhaj šugavu kavu. Jebena kučko, napola vikne, a napola zastenje, ali ja sam već izišla. U punom sprintu otrčim do stola, zgrabim jaknu i torbicu, pa odjurim do recepcije, ne obazirući se na stenjanje i psovke tog smrada. Još leži na kuhinskome podu. Izletim iz zgrade i na trenutak zastanem kada me hladan zrak udario u lice. Duboko sam udahnula da se smirim. No kako cijeli dan nisam jela, kada je neželjeni nalet adrenalina splasnuo, izdale su me noge i pala sam na tlo. Ne baš sasvim prisebno promatram film koji se u usporenom pokretu događa pred mojim očima. Kristijan i Taylor u tamnim odijelima i bijelim košuljama iskaču iz automobila u kojem su me čekali i trče prema meni. Kristijan klekne pokraj mene i na nekoj nesvjesnoj razini. Jedino što mi pada na pamet jest. Ovdje je. Moja ljubav je ovdje. Ana, Ana, što se dogodilo? Podigne me u krilo i počne mi trljati ruke, tražeći tragove ozljeda. Uhvati me za glavu i zagleda mi se u oči, raširenih, prestravljenih sivih očiju.
Objesim se o njega, odjedanput osjetivši golemo olakšanje i umor. O Kristijanove ruke, nigdje drugdje ne bih radije bila. Ana nježno me prodrma. Što je bilo, jesi li bolesna? Odmahnem glavom, shvativši da bih mu trebala nešto reći. Jack šapnem i osjetim, ali ne vidim Kristijanov brzi pogled prema Tayloru, koji naglo ode u zgradu. U kurac, Kristijan me zagrli. Što ti je taj ljigavac napravio? Odnekud iz nekog unutarnjeg ludila, smijeh mi zagrglja u grlu. Sjetim se Jackove nevjerice i šoka kada sam ga uhvatila za prst. Bolje je pitanje što sam ja njemu napravila. Počnem se smijuljiti i ne mogu prestati. Ana, Kristijan me ponovo zatrese i napadaj smijeha prestane. Je li te dirao? Samo jedanput. Osjetim kako su se Kristijanovi mišići napeli kad mu je tijelom prošao bijes. Ustane brzo, moćno, čvrsto poput stijene, držeći me u naručju. Bijesan je, ne. Gdje je ta pizda? Iz zgrade se začuje prigušeno vikanje. Kristijan me postavi na noge. Možeš li stajati? Kimnem. Nemoj ići unutra, nemoj Kristijane. Odjedanput ponovo osjetim strah. Strah zbog onoga što će Kristijan napraviti Jacku. Uđi u auto, zagrmi. Kristijane, ne, uhvatim ga za ruku. Uđi u prokleti auto, Ana. Otrese moju ruku sa sebe. Ne, molim te, preklinjem ga. Ostani, nemoj me ostaviti samu. Upotrijebim najjače oružje koje imam. Kipeći od bijesa, Kristijan rukom prođe kroz kosu i bijesno me pogleda. Primjetno rastrzan neodlučnošću. Povici iz zgrade postanu glasniji, a zatim naglo zamru. O ne, što je Taylor učinio? Kristijan iskopa Blackberry. Kristijane, imamo je mailove. Što? Mailove koje sam ti slala. Htio je znati gdje su tvoji odgovori. Pokušao me ucijeniti. Kristijanov pogled je ubilački. Osranje. U kurac opsuje i pogleda me stisnutih očiju. Utipka neki broj u mobitel. O ne, u nevolji sam. Koga zove? Barney, Gray, moraš pristupiti SIP-ovu glavnom serveru i obrisati sve mailove Anastazije Steel poslane meni. Zatim pristupi osobnim datotekama Jacka Hyde-a i provjeri jesu li pohranjeni ondje. Ako jesu, obriši ih. Da, sve. Odmah. Javi mi kad završiš. Prekine poziv, pa ponovo nekoga nazove. Roach, Gray, želim da Hyde nestane. Odmah, ovaj tren. Nazovi osiguranje. Neka odmah pokupi sve svoje stvari iz ureda, ili ću sutra najranije ujutro likvidirati ovu tvrtku. Već imaš sve razloge da mu daš otkaz. Razumiješ li? Neko vrijeme sluša, a zatim poklopi, očito zadovoljan. Blackberry, procijedi kroz stisnute zube. Molim te, nemoj se ljutiti na mene, zatrepčem. Užasno sam ljutit na tebe. Zareži, pa ponovo prođe rukom kroz kosu. Ulazi u auto. Kristijane, molim te. Uđi u jebeni auto, Anastazija, ili ću te sam ugurati u njega, zaprijeti, a oči mu gore od bijesa. Osranje. Nemoj napraviti nešto glupo, molim ga. Glupo, eksplodira. Rekao sam ti da mi pišeš sjebenoga Blackberry-a. Nemoj mi govoriti o tome što je glupo. Ulazi u jebeni auto, Anastazija, odmah. Zaurla i ja zadrhtim od straha. Još ga nikada nisam vidjela tako bijesnog. Jedva zadržava samokontrolu. U redu, promrmljam, umirujući ga. Ali molim te, budi oprezan. Stisnuvši usne u čvrstu crtu, ljutito pokaže prema automobilu, bijesno me gledajući. Isuse, u redu, shvatila sam poruku. Molim te, budi oprezan, ne želim da ti se išta dogodi. To bi me ubilo, promrmljam. On brzo zatrepče, pa se ukoči i spusti ruku, duboko udahnuvši. Biću oprezan, kaže, a pogled mu se smekša. O, hvala Bogu. Njegov pogled me peče dok odlazim prema automobilu, otvaram suvozačka vrata i ulazim. Kada sam se našla u sigurnosti Audija, ušao je u zgradu i mene opet uhvati strah. Što namjerava učiniti? Sjedim i čekam. I čekam. I čekam. 5 minuta traju poput vječnosti. Taksi koji je došao po Jacka zaustavio se ispred Audija. 10 minuta, 15,
Isuse, što li rade unutra? I kako je Taylor? Čekanje me ubija. 25 minuta poslije pojavi se Jack, noseći pod rukom kartonsku kutiju. Iza njega hode zaštitar. Gdje je bio prije toga? Iza njih pojave se Christian i Taylor. Jack izgleda kao da mu je pozlilo. Ode ravno u taksi, a ja sam zahvalna na tome što Audi ima jako zatamnjena stakla, pa me ne može vidjeti. Dok su Christian i Taylor došli do automobila, taksi je otišao, ali pretpostavljam da nije krenuo prema Sijetelskoj zračnoj luci. Christian otvori vozačeva vrata i elegantno sjedne. Pretpostavljam da je to učinio zato što sam ja sjela na suvozačko mjesto. Taylor je sjeo iza mene. Nijedan od njih nije progovorio, dok je Christian palio motor i uključivao se u promet. Riskiram letimični pogled prema 50. Usne su mu čvrsto stisnute, ali izgleda rastreseno. Zazvoni ugrađeni telefon. Gray, Christian se odsječno javi. Gospodine Gray, Barney pri telefonu. Barney, uključen sam na speakerfon, a u automobilu su i drugi ljudi, Christian ga upozori. Christian, je sve obavljeno, ali moram razgovarati s vama o još nekim stvarima koje sam našao na računalu gospodina Hyde-a. Nazvaću te kad stignem na odredište. I hvala ti, Barney. Nema na čemu, gospodine Gray. Barney prekine vezu. Zvuči mnogo mlađe nego što sam očekivala. Čega još ime na Jackovu računalu? Pričaš li sa mnom? Tiho upitam. Christian me ovlaš pogleda, a onda se zagleda u cestu pred sobom. Vidim da je bijesan. Ne, mrzovoljno promumlja. Evo ga, kako djetinjasto. Obgrlim samu sebe i zagledam se kroz prozor. Možda bih mu trebala reći da me ostavi u mom stanu. Onda može ne razgovarati sa mnom iz sigurnosti eskale i poštedjeti nas oboje neizbježne svađe. No već i dok razmišljam o tome, jasno mi je da ga ne želim ostaviti, da se prepušta mislima. Ne nakon onoga što se jučer dogodilo. Konačno smo se zaustavili ispred njegove zgrade i Christian iziđe iz automobila. Elegantnom lakoćom dođe do moje strane i otvori mi vrata. Dođi, naredi, dok je Taylor sjedao na mjesto vozača. Uhvatim njegovu ispruženu ruku i pođem za njim kroz veliko predvorje do dizela. Ne pušta mi ruku. Christiane, zašto se toliko ljutiš na mene? Šapnem dok čekamo. Znaš zašto? Promrsi dok smo ulazili u dizalo, pa utipka kod za svoj kat. Bože, da ti se nešto dogodilo, sada bi bio mrtav. Smrznem se od Christianova glasa. Vrata se zatvore. Budući da ti se nije ništa dogodilo, uništit ću mu karijeru tako da više ne može iskorištavati mlade žene. Bjednik. Odmahne glavom. Isuse Ana. Naglo me zgrabi, zarobivši me u kutu dizala. Ruke mu se nađu u mojoj kosi. Privuče moje lice svojemu i poljubi me. U njegovu poljupcu osjećam strastveni očaj. Ne znam zašto me to iznenadilo, ali jest. Dok jezikom zaposjeda moj, osjećam njegovo olakšanje, njegovu žudnju i ostatke bijesa. Prestane i pogleda me, naslonjen na mene, tako da se ne mogu pomaknuti. Ostavio me bez daha, naslonjenu na njega kako ne bih izgubila ravnotežu, zagledanu u njegovo predivno lice na kojemu se ocrtava odlučnost i na kojemu nema ni traga vedrine. Da ti se nešto dogodilo, da ti je naudio, osjetim kako je zadrhtao. Blackberry, tiho naredi. Odsad pa nadalje, razumiješ? Kimnem i progutam slinu. Ne mogu prestati gledati u njegove sumorne, čarobne oči. Uspravi se i makne od mene kada se dizalo zaustavilo. Rekao je da si ga udarila u jaja, Christianov ton je vedriji, a u njemu čujem i tračak divljenja. Mislim da mi je oprošteno. Jesam, šapnem. Još mi se vrti u glavi od njegova poljupca i njegove strastvene naredbe. Dobro. Ray je bio vojnik, dobro me poučio. Jako mi je drago da jesi, dahne pa podigne obrvu i doda. Moram to zapamtiti. Uhvati me za ruku i izvede iz dizala. Slijedim ga, odahnuši od olakšanja. Mislim da je najgore prošlo. Moram nazvati Barnija, neću dugo. Nestane u radnoj sobi i ostavi me samu u golemoj dnevnoj sobi.
Gospođa Jones dovršava jelo. Shvatim da umirem od gladi, ali i da želim nešto raditi. Mogu li vam pomoći, upitam. Ne smije se. Ne, Ana, da ti natočim piće, izgledaš iscrpljeno. Rado bih popila čašu vina. Bijelog. Da, molim vas. Sjednem na jedan od barskih stolaca, a ona mi pruži čašu hladnoga vina. Ne znam koje je, ali ukusno je i lijepo klizi niz grlo, smirujući moje tanke živce. O čemu sam ona razmišljala danas za vrijeme stanke za ručak? Kako se osjećam živom, otkad sam upoznala Kristijana? Kako mi je život postao uzbudljiv? Isuse, mogu li dobiti samo nekoliko dosadnih dana? Što bi bilo da nikad nisam upoznala Kristijana? Bila bih zatvorena u svom stanu, razgovarajući o svemu s Ethanom, izluđena od susreta s Jackom, znajući da ću u petak ponovo morati vidjeti tog ljigavca. A sada postoji dobra šansa da ga nikada više neću vidjeti. Ali za koga ću sada raditi, namrštim se. Nisam razmišljala o tome. Sranje, imam li uopće još posao? Večer, Gail, Kristijan pozdravi kada je ušao u sobu i odvuče me od mojih misli. Ode ravno do hladnjaka i natoči si čašu vina. Dobra večer, gospodine Gray. Večera za 10 minuta, gospodine. Zvuči dobro. Kristijan podigne čašu. Za bivše vojnike koji su dobro obučili svoje kćeri, kaže i pogled mu se smekša. Uzdravlje, promrsim i podignem čašu. Što je bilo, upita Kristijan. Ne znam, imam li još posao. Nakrivi glavu u stranu, želiš li ga i dalje? Naravno. Onda ga i dalje imaš. Jednostavno. Vidiš, on je gospodar mojega svemira. Zakolutam očima, a on se ne smije. Gospođa Jones pravi izvrstan pileći složenac. Ostavila nas je da nasamo uživamo u plodovima njezina truda i nakon što sam pojela, osjećam se mnogo bolje. Sjedimo za šankom i unatoč nagovaranju, Kristijan mi nikako ne želi reći što je Barney pronašao na Jackovu računalu. Ostavim se te teme i odlučim spomenuti problematični Joseov posjet. Nazvao me Jose, opušteno kažem. A da, Kristijan se okrene prema meni. Želi dostaviti tvoje fotografije u petak. Osobna dostava, kako lijepo od njega, promumlja Kristijan. Želi da odemo van, na piće, on i ja. Shvaćam. I Kate i Elliot bi se trebali vratiti, brzo dodam. Kristijan spusti vilicu i namršteno me pogleda. Što me točno želiš pitati? Narogušim se. Ne želim te ništa pitati. Obavještavam te o svojim planovima za petak. Gledaj, želim se vidjeti s Joseom i on želi prespavati. Ili će spavati ovdje ili će spavati kod mene, ali bude li spavao u mom stanu i ja bih trebala biti ondje. Kristijanove oči se rašire. Izgleda zapanjeno. Ali on je nešto pokušao s tobom. Kristijane, to je bilo prije nekoliko tjedana. Bio je pijan, ja sam bila pijana. Ti si spasio situaciju. Neće se više ponoviti. Pa nije on Jack, za Boga. Ethan je ondje, on mu može praviti društvo. Jose želi vidjeti mene, a ne Ethana. Kristijan me mrko pogleda. On mi je samo prijatelj, naglasim. Ne sviđa mi se to. Da, pa? Isuse, kad zna biti baš iritantan, duboko udahnem. On mi je prijatelj, Kristijane. Nisam ga vidjela od otvorenja izložbe, a i tada vrlo kratko, prekratko. Znam da ti nemaš prijatelje, osim one odvratne žene, ali ja tebi ne zanovjetam zbog toga što se s njom viđaš. Obrecnem se. Kristijan zatrepče, šokiran. Želim se vidjeti s njim. Nisam bila dobra prijateljica. Moja podsvijest se uzbuni. Udaraš li nogicama pod? Mir. Sive oči promatraju me plamtećim pogledom. Zar to misliš? Mislim o čemu? O Eleni, voljela bi da se ne viđam s njom. Jebote. Tako je, voljela bih da se ne viđaš s njom. Zašto to nisi rekla? Zato što to nije na meni da kažem. Ti misliš da je ona tvoja jedina prijateljica? Ogorčeno slegnem ramenima. On to zaista ne shvaća. Kako se ovo pretvorilo u razgovor o njoj? Ne želim ni razmišljati o njoj. Pokušavam vratiti razgovor na Josea.
kao što nije na tebi da odlučuješ hoću li se vidjeti s Hozeom ili ne, razumiješ li? Kristijan me promatra zbunjeno, mislim. Oh, što li mu se mota po glavi? Može prespavati ovdje, pretpostavljam, promrmlja. Tu ga mogu imati na oku. Zvuči mrzovoljno. Aleluja. Hvala ti. Znaš, budem li ja ovdje živjela, ne dovršim rečenicu, Kristijan kimne glavom. Znaš što pokušavam reći. Nije da nemaš dovoljno prostora, podsmijehnem se. Polagano se nasmiješi. Podsmijehujete li se vi to meni, gospođice Steele? Apsolutno, gospodine Gray. Ustanem za slučaj da ga počnu svrbjeti dlanovi, uzmem tanjure i stavim ih u perilicu. Gail će to napraviti. Ja sam to već napravila. Uspravim se i pogledam ga, pozorno me prometra. Mora malo raditi, kaže ispričavajući se. U redu je, već ću se ja nečime zabaviti. Dođi, naredi, ali glas mu je blag i zavodljiv, oči plamene. Ne okljevam, nego prihvatim njegov zagrljaj i ovijem ruke oko njegova vrata dok sjedi na barskome stolcu. On me zagrli, priljubi u sebe i samo me tako drži. Jesi li dobro? Šapne mi u kosu. Dobro. Nakon onoga što se dogodilo s onim pizdunom, nakon onoga što se dogodilo jučer, tiho doda, ozbiljan. Zagledam se u ozbiljne sive oči. Jesam li dobro? Jesam, šapnem. Čvršće me zagrli i ja se osjetim sigurnom, paženom i voljenom, sve u jednom. Predivno je. Zatvorim oči uživajući u njegovu zagrljaju. Volim ovoga čovjeka, volim njegov opojni miris, njegovu snagu, njegovu promjenjivost. Volim svojega 50. Nemojmo se svađati, promrmlja. Poljubi me u kosu i duboko udahne. Mirišeš božanstveno kao uvijek, Ana. I ti, šapnem i poljubim ga u vrat. Prebrzo me pustio iz svoga zagrljaja. Neću duže od nekoliko sati. Besciljno lutam stanom. Kristijan još radi. Istuširala sam se i odjenula donji dio trenirke i svoju majicu. Dosadno mi je. Ne želim čitati. Budem li sjela, prisjetit ću se Jacka i njegovih prstiju na meni. Odem do svoje stare sobe, sobe za pokorne. Jose može spavati ovdje. Svidjet će mu se pogled. Otprilike je 8:15 i sunce počinje tonuti za obzor. Svjetla grada trepere podamnom. Veličanstveno je. Da, Joseu će se ovdje svidjeti. Upitam se gdje će Kristijan objesiti njegove fotografije mene. Voljela bih da ih uopće ne objesi. Ne volim se gledati. Vratim se u hodnik i nađem ispred igraonice. Bez razmišljanja pokušavam otvoriti vrata. Kristijan ih obično zaključava, ali na moje iznenađenje vrata su se otvorila. Kako neobično. Osjećajući se kao dijete koje markira iz škole i odlazi u zabranjenu šumu, uđem. Mračno je, upalim svjetlo. Onakva je kao što se i sjećam. Soba nalik na utrobu. Glavom mi prelete uspomene na posljednji put kada sam se u njoj našla. Na remen. Lecnem se, prisjetivši se toga. Sada zajedno s ostalima nevino visi na prečki pokraj vrata. Oprezno prstima prijeđem po remenima, bičevima, drvenim udaralima. Isuse, ovo moram raščistiti s doktorom Flynnom. Može li nečiji životni stil jednostavno prestati? To mi se ne čini baš vjerojatnim. Odem do kreveta pa sjednem na mekane crvene satenske plahte i ogledam se po sobi. Gledam sve te sprave. Pokraj mene je klupa, iznad nje izbor štapova. Koliko ih je? Jedan je sigurno dovoljan. No što manje o tome, to bolje. I veliki stol. To nikad nismo isprobali, što god to bilo, jer ne znam što radi na tom stolu. Pogled mi padne na otoman, pa odem do njega i sjednem. To je samo kauč, na njemu nema ničeg posebnog. Ničega za što bi se nekoga moglo vezati, barem koliko ja vidim. Pogledam iza sebe i primijetim komodu. To mi probudi znatiželju. Što li ondje drži? Otvorim najgornju ladicu i shvatim da mi je krv brže potekla. Zašto sam tako nervozna? Osjećam se kao da radim nešto zabranjeno.
kao da se neovlašteno nalazim na tuđem posjedu, što naravno i činim. Ali, ako me želi oženiti, e pa... Jebote, što je sve ovo? Niz instrumenata i čudnih sprava, za koje nemam pojma što su ni čemu služe, izloženo je u ladici. Uzmem jedan, u obliku metka je i ima nekakvu ručku. Za koga vraga to služi? Mozak mi se zblesira, ali čini mi se da mogu pretpostaviti. Isuse, tu su četiri veličine. Koža na glavi mi se naježi i podignem pogled. Kristijan stoji na vratima i promatra me. Na licu mu ništa ne piše. Koliko već dugo tako stoji? Osjećam se kao da su me uhvatili kako kradem kekse iz staklenke. Hej, nervozno se nasmješim, svjesna da su mi se oči raširile i da sam blijeda ko smrt. Što radiš? Blago upita, ali u glasu mu čujem još nešto. O sranje, je li ljutit? Pocrvenim. Bilo mi je dosadno i bila sam znatiželjna, promumljam, posramljena što me uhvatio. Rekao je da će raditi 2 sata. To je vrlo opasna kombinacija, dugačkim kažiprstom zamišljeno prijeđe preko donje usne, ne skidajući pogled s mene. Progutam slinu i usta mi se osuše. On polako uđe u prostoriju i tiho zatvori vrata za sobom. Sive oči mu gore. O Bože! Opušteno se naslonio na komodu, ali mislim da je njegovo držanje zavaravajuće. Moja unutarnja boginja ne zna je li vrijeme za borbu ili bijeg. I što vas točno zanima, gospođice Stil? Možda bih vam mogao pomoći. Vrata su bila otključena. Pogledam Kristijana i prestanem disati. Zatrepćem, ne znajući kao i obično, kako reagirati i što reći. Oči su mu tamne. Mislim da se zabavlja, ali teško je reći. Naslonio je laktove na komodu i stavio glavu na sklopljene ruke. Danas sam došao ovamo i pitao se što da učinim sa svim tim stvarima. Valjda sam zaboravio zaključati. Namrštio se kao da je to što je zaboravio zaključati vrata užasan propust. Namrštim se i ja. Nije nalik na njega zaboravljati. A da... Ali sada si ti ovdje, znatiželjna kao uvijek. Glas mu je blag zbunjen. Ne ljutiš se, šapnem. Nakrivi glavu u stranu i usne mu se malo izviju, kao da ga to zabavlja. Zašto bih se ljutio? Osjećam se kao da sam upala na tuđi posjed, a ti se uvijek ljutiš na mene. Govorim tiho, premda osjećam olakšanje. Kristijan se ponovo namršti. Da, jesi upala na tuđi posjed, ali ne ljutim se. Nadam se da ćeš jednoga dana živjeti ovdje sa mnom i da će sve ovo, ruko mahne po zraku, biti i tvoje. Moja igraonica, jeli, zapanjeno ga pogledam. To nije baš lako prihvatiti. Zato sam danas i bio ovdje. Pokušavao sam odlučiti što ću s tim. Lagano se kaži prstom udari po usnama. Jesam li zaista stalno ljutit na tebe? Jutros nisam bio. O, to je istina. Sjetim se kakav je bio kad se jutros probudio i to me odvuče od misli o tome što će se dogoditi s igraonicom. Jutros je bio baš zabavni 50. Bio si zaigran. Sviđa mi se zaigrani Kristijan. Ma nemoj. Izvio obrvu i njegova predivna usta izviju se u osmijeh. Sramežljiv osmijeh. Ajme. Što je ovo? Podignem onu srebrnu stvarčicu koja nalikuje na metak. Uvijek gladne informacije, gospođice Stil. To je analni dildok, nježno kaže. A? Kupljen za tebe. Što, za mene? Polako kimne, a izraz lica odjedanput mu postane ozbiljan i oprezen. Namrštim se. Kupuješ nove, igračke, za svaku pokornu. Neke, da. I analna dilda, da. U redu, progutam knedlu. Analni dildo, od tvrdog metala je. Pa to je svakako neudobno. Sjetim se rasprave koju smo vodili nakon što sam diplomirala o seksualnim pomagalima i tvrdim granicama. Mislim da sam mu tada rekla da ću pokušati. Ali sada, kada sam ga zaista vidjela,
Nisam baš sigurna da je to nešto što želim isprobati. Pogledam ga još jedan put pa vratim u ladicu. A ovo? Izvadim dugački gumeni predmet izrađen od povezanih kuglica, koje se smanjuju od vrha prema dnu. Najgornja je najveća, a najdonja najmanja, i to znatno manje od prve. Ukupno ih je 8. Analne kuglice, kaže Kristijan, pozorno me promatrajući. Oh, pregledam ih užasnuto fascinirana. Sve one u meni, ondje, nisam pojma imala. Imaju nevjerojatan učinak kada ih izvučeš usred orgazma, usputno doda. To je za mene, šapnem. Za tebe, polagano kimne. Ovo je analna ladica. Naceri se, ako to želiš tako nazvati. Brzo je zatvorim, pocrvenjevši kao rak. Zar ti se ne sviđa analna ladica? Nevino upita, zabavljajući se. Pogledam ga i slegnem ramenima, pokušavajući drskošću sakriti šok. Nije baš na vrhu popisa mojih božićnih želja, opušteno promrsim. Oprezno otvorim sljedeću ladicu. On se podlo ne smije. U onoj ispod su vibratori. Brzo je zatvorim. A u onoj ispod nje, šapnem, blijeda kao krpa, ali ovaj put i posramljena. Ta je zanimljivija. Oh, oklijevajući otvorim ladicu, ne skidajući pogled s njegova lijepog, ali prilično samozadovoljnog lica. Unutra je izbor metalnih predmeta i nekoliko kvačice za vješanje rublja. Kvačice. Podignem nešto veliko i metalno, što izgleda kao da se može zakvačiti. Kvačice za klitoris, kaže Kristijan. Ustane i ležerno došeta do mene. Odmah ih vratim u ladicu i izvedim nešto nježnije, dvije male kvačice na lancu. Neke od ovih stvari namijenjene su izazivanju bola, ali uglavnom su za pružanje užitka, promrmlja. Što je ovo? Kvačice za bradavice. One su i za jedno i za drugo. Za jedno i drugo što, bradavice? Kristijan se podsmjehne. Pa tu su dvije kvačice, dušo. Da, za obje bradavice, ali nisam na to mislio. One su i za bol i za užitak. Oh, uzme mi ih iz ruku. Ispruži mali prst. Poslušam ga i on mi zakvači jednu kvačicu za vrh prsta. Ne boli previše. Osjećaj je vrlo intenzivan, ali najviše bola i užitka izazivaju kada ih skideš. Skinem kvačicu. To bi moglo biti lijepo. Promeškoljim se pri pomisli na to. Sviđaju mi se, promrmljam i Kristijan se nasmiješi. Ma nemojte mi reći, gospođice Stil, i meni se učinilo. Kimnem sramežljivo, ugrizavši se za usnicu. Uhvati me za bradu i povuče, tako da prestanem gristi usnicu. Znaš kako to djeluje na mene, promrmlja. Vratim kvačice u ladicu, a Kristijan se nagne naprijed pa izvuče još dvije. Ove se mogu namjestiti. Pokaže mi ih da ih bolje vidim. Namjestiti. Možeš ih jako stisnuti ili ne. Ovisi o tvom raspoloženju. Kako uspijeva tako erotično to izgovoriti? Progutam slinu i kako bih mu odvratila pozornost, izvučem neku spravu koja izgleda kao rezač tijesta sa šiljcima. A ovo, namrštim se, u igraonici se sigurno ne peku kolači. To su Wurttembergovi kotači. Čemu služe? Nagne se i uzme ih. Ispruži ruku, okreni dlan prema gore. Ispružim lijevu ruku i on je nježno uhvati, palce mi prelazeći preko zglobova na prstima. Prođu me trnci. Njegova koža na moje ne prestaje me uzbuđivati. Prijeđe kotačićima po mojemu dlanu. Au, šiljci mi se zabodu u kožu, ali ne osjećam samo bol. Zapravo malo škaklja. Zamisli kako ti to prelazi preko grudi, Kristijan lascivno promrmlja. Oh, pocrvenim i izvučem ruku. Ubrza mi se disanje, a i srce mi počne brže kucati. Oh! Tanka je linija između užitka i bola, Anastazija, tiho kaže dok se saginje kako bi spremio spravicu u ladicu. Kvačice za sušenje odjeće, prošapćem. Svašta se s njima može raditi, sive oči plamte. Naslonim se na ladicu i ona se zatvori. Je li to sve? Kristijan izgleda kao da se zabavlja. Nije,
Otvorim četvrtu ladicu i zbunim se gomilom kože i remenja. Povučem jedno. Čini se da je vezano za lopticu. Povez za usta s kuglom, da šutiš, kaže Kristijan i dalje se zabavljajući. Meka granica, promrsim. Sjećam se, kaže, ali možeš disati. Zubima zagrizeš lopticu. Uzme mi je iz ruke i prstima pokaže kako bi to izgledalo. Jesi li ti to ikada nosio? Ukoči se i zagleda u mene. Jesam. Da te se ne čuje kako vrištiš. Zatvorio je oči od ogorčenosti, mislim. Ne, ne služe tomu. Nego? Poanta je u kontroli, Anastazija. Koliko bi se bespomoćno osjećala da si vezana i ne možeš govoriti? Koliko bi povjerenja morala imati, znajući da imam toliku moć nad tobom? Da moram čitati ono što mi govoriš tijelom i svojim reakcijama, a ne riječima. Tako postaješ ovisnija, a ja dobivam potpunu kontrolu. Progutam slinu. Zvučiš kao da ti to nedostaje. To je ono što poznajem, promrmlja i zagleda se u mene. Sive oči raširene su i ozbiljne, a atmosfera između nas promijenila se kao da je u ispovjedaonici. Imaš moć nadamnom. Pa znaš to, šapnem. Imam li? Osjećam se bespomoćno uz tebe. Ne, O50. A zašto? Zato što si ti jedina osoba koja bi me zaista mogla povrijediti. Zatakne mi pramen kose iza uha. O, Kristijane, to vrijedi i obrnuto. Kada me ti ne bi želio, stresem se i pogledam u svoje isprepletene prste. Tu se krije moja druga sumnja u vezi s nama. Da nije tako oštećen, bi li me želio? Odmahnem glavom, ne bih smjela tako razmišljati. Nikako te ne želim povrijediti, volim te, promrmljam pa prstima prijeđem preko njegovih zalizaka i nježno ga pomazim po licu. On se glavom nasloni na moju ruku, spusti povez za usta s kuglom u ladicu i zagrli me oko struka. Privuče me k sebi. Jesmo li završili s pokazivanjem? Upita tihim i zavodljivim glasom. Rukom mi prelazi od struka do potiljka. Zašto? Što bi radio? Sagne se i nježno me poljubi, a ja se rastopim stisnuta uz njega, uhvativši ga za ruke. Ana, danas umalo nisi stradala. Glas mu je blag, ali hladan kao led i oprezan. Da, pa? Upitam uživajući u dodiru njegove ruke na mojim leđima i u njegovoj blizini. Odmakne se od mene i namršteno me pogleda. Kako to misliš, da, pa, prijekorno upita. Omamljena sam dok promatram njegovo predivno, namrgođeno lice. Kristijane, dobro sam. Čvrsto me zagrli. Kad samo pomislim što ti se moglo dogoditi, dahne i zarije glavu u moju kosu. Kad ćeš naučiti da sam snažnija nego što izgledam, umirujuće šapnem u njegov vrat, udišući njegov predivni miris. Na svijetu nema ništa bolje od Kristijanova zagrljaja. Znam da si snažna, Kristijan tiho kaže. Poljubi me u kosu, a zatim me, na moje veliko razočaranje, pusti. Oh! Sagnem se pa iz otvorene ladice iščeprkam još jedan predmet. Nekoliko lisičina privezanih za šipku. Podignem je. To, kaže Kristijan, a oči mu potamne, je šipka za istezanje s lisičinama za ruke i noge. Kako se koristi? Upitam s iskrenim zanimanjem. Moja unutarnja boginja promoli glavu iz svojega bunkera. Želiš da ti pokažem? Iznenađeno dahne i na trenutak zatvori oči. Zatrepćem. Kada je otvorio oči, one su plamtjele. O Bože! Da, želim. Volim biti vezana, šapnem, a moja unutarnja boginja skoči s motkom iz bunkera na ležaljku. O Ana, Kristijan promrmlja. Odjedanput izgleda izmučeno. Što je bilo? Ne ovdje. Kako to misliš? Želim te u svom krevetu, ne ovdje, dođi. Uzme šipku, a mene uhvati za ruku, pa me brzo izvede iz sobe. Zašto idemo? Pogleda mi za sebe dok smo izlazili. Zašto ne ovdje? Kristijan se zaustavi na stubama i pogleda u mene ozbiljna izraza lica. Ana, ti si možda spremna vratiti se ovamo, ali ja nisam. Kada smo posljednji put bili ovdje, ostavila si me. Stalno ti to govorim.
Kada ćeš napokon shvatiti? Namršti se i pusti mi ruku kako bi mogao gestikulirati. Moj stav se nakon toga promijenio, moj pogled na život drastično se promijenio. Rekao sam ti to već. Ono što ti nisam rekao je, zastane i rukom prođe kroz kosu, pokušavajući pronaći prave riječi. Ja sam kao liječeni alkoholičar, dobro. To je jedina usporedba koja mi pada na pamet. Potreba je nestala, ali ne želim se naći u iskušenju. Ne želim te ozlijediti. Izgleda tako pun kajanja. U tom trenutku probode me oštar bol. Što sam učinila tom čovjeku? Jesam li mu poboljšala život? Pa bio je sretan prije nego što je mene upoznao, zar ne? Ne mogu podnijeti pomisao na to da te ozlijedim zato što te volim. Dodaj zagleda se u mene, a na licu mu se ocrtava apsolutna iskrenost. Kao da je dječačić koji govori vrlo jednostavnu istinu. Toliko je bezazlen da mi od njega zastaje dah. Obožavam ga više od ičega i ikoga. Zaista bezuvjetno volim toga čovjeka. Tako silovito se bacim na njega da je morao pustiti sve što je držao u rukama, kako bi me uhvatio dok sam ga gurala uza zid. Uhvatim ga za lice i privučem njegove usne na svoje. Osjećam njegovo iznenađenje dok mu guram jezik u usta. Stojim na jednoj stubi iznad njega, tako da smo na istoj razini i osjećam se euforično moćno. Strastveno ga ljubim, prstima umrsim kosu. Želim ga dirati posvuda, ali susprežem se znajući da se boji dodira. Bez obzira na to, žudnja se rasprsne duboko u meni, vrela i teška. On zastanje i uhvati me za ramena, pa odgurne od sebe. Želiš li da te pojebem na stepenicama, promrsi isprekidano dišući. Ja ću to i učiniti. Da, promrmljam, sigurna da je moj mračni pogled isti kao njegov. Zagleda se u mene, poluspuštenih kapaka. Ne, želim te u svom krevetu. Naglo me podigne i prebaci preko ramena. Glasno zaskvičim i on me jako udari po stražnici, pa zaskvičim ponovo. Spuštajući se niza stube, sagne se i podigne šipku za istezanje koja je pala na pod. Dok smo prolazili hodnikom, gospođa Jones je izlazila iz smočnice. Nasmiješila nam se, a ja sam joj viseći na glavce, ispričavajući se mahnula. Mislim da i Kristijan nije primijetio. Kada smo ušli u sobu, spustio me na pod i odložio šipku za istezanje na krevet. Ne mislim da ćeš me ozlijediti, dahnem. Ni ja to ne mislim, kaže. Uhvati me za glavu i poljubi, dugo snažno, tako da mi je već vruća krv proključala. Toliko te želim, šapne usnama prislonjen na moje, sopčući. Jesi li sigurna da to želiš, nakon onoga što ti se danas dogodilo? Jesam, i ja tebe želim. Želim te razodjenuti. Jedva čekam staviti ruke na njega, prsti me svrbe od želje da ga dotaknem. Oči mu se rašire i primijetim da malo okljeva, možda razmišlja o mojem zahtjevu. U redu, oprezno kaže. Pružim ruku prema drugom dugmetu na njegovoj košulji i začujem kako je zadržao dah. Neću te dirati ako ne želiš, šapnem. Ne, brzo odgovori. Diraj me. U redu je. Dobro sam, promrmlja. Nježno otkopčam jedno dugme na njegovoj košulji, pa kliznem prstima prema sljedećem. Oči su mu velike i sjajne, usne otvorene i počeo je pliče disati. Tako je lijep, čak i kada se boji. Baš zato što se boji. Otkopčam i treće dugme i primijetim njegove mekane dlake koje izviruju kroz veliki V izrez na košulji. Želim te ondje poljubiti, promrmljam. Glasno udahne. Poljubiti. Da, promrmljam. Glasno usiše zrak kroz stisnute zube, dok sam otkopčavala i sljedeće dugme, te se vrlo polagano nagnula naprijed, jasno mu dajući do znanja što namjeravam napraviti. Ne diše, ali nepomično stoji, dok ga nježno ljubim u mekane izložene kovrče. Otkopčam i posljednje dugme, pa ga pogledam. Gleda me, a na licu mu je izraz zadovoljstva, mirnoće, divljenja. Postaje lakše, zar ne, šapnem. Kimne dok mu polagano povlačim košulju preko ramena i puštam je da pada na pod. Što mi to činiš, Ana, promrmlja. Što god to bilo, nemoj prestati.
privuče me k sebi i objema rukama zaroni u moju kosu, pa mi povuče glavu unatrag kako bi imao nesmetani pristup mojemu vratu. Usnama se penje po mojemu vratu do čeljusti, nježno mi grickajući. Zastenjem. Oh, želim tog čovjeka. Uhvatila sam ga za pojas. Otkopčala mu dugme, pa povukla zatvarač. O dušo, zastenjao je, pa me poljubio iza uha. Osjećam njegovu erekciju, čvrstu i tvrdu, kako se napinje uz mene. Želim ga u ustima. Naglo sam se odmaknula i spustila na koljena. Au, zadahtao je. Naglo sam mu povukla hlače i bokserice i oslobodila mu ga. Prije nego što me uspio spriječiti, stavila sam ga u usta i snažno uvukla. Uživala sam u njegovom zaprepaštenju od kojega je širom otvorio usta. Prati svaki moj pokret, očiju toliko tamnih i punih blaženstva. O Bože, prevučem usne preko zuba i još jače ga uvučem u usta. On zatvori oči i preda se tom putenom užitku. Pogled na njega u takvom stanju strahovito me uzbuđuje. Znam kako djelujem na njega i taj osjećaj je hedonistički, oslobađajuć i prokleto seksi. Opijena sam. Ne samo da sam moćna, ja sam svemoćna. Jebote, udahnuo je zrak kroz stisnute zube. Nježno me uhvatio za glavu, pa stisnuo kukove i zabio mi ga u usta. O da, ja to želim. Jezikom počnem kružiti oko njega i snažno sisati, bez prestanka. Ana, pokuša se odmaknuti. Ane, nećeš, Grey, želim te. Čvrsto ga uhvatim za bokove i još snažnije prionem, svjesna da je već blizu. Molim te, protisne, svrši ću, Ana, zastenje. Odlično, moja unutarnja boginja zabaci glavu u ekstazi, a on svrši, glasno i vlažno, u moja usta. Otvori svjetlucave sive oči i zagleda se u mene, a ja mu se nasmiješim i poližem usne. On mi uzvrati širokim osmijehom, vragolastim, pohotnim. Znači, tu igru igramo, gospođice Steele. Sagne se, uhvati me ispod ruke i povuče na noge. Odjednom njegove usne nađu se na mojima. Zastenje. Osjećam svoj ukus, tvoj je bolji. Promrmlje naslonjen na moje usne. Skine mi majicu i baci je na pod, pa me podigne i baci na krevet. Uhvati me za nogavice trenirke i tako naglo povuče da su se skinule u jednom pokretu. Ispod njih ne nosim ništa. Ležim na njegovu krevetu, čekajući, žudeći. Upija me pogledom, pa polako skine preostalu odjeću sa sebe, pritom ne skidajući pogled s mene. Ti si baš jedna lijepa žena, Anastazija, promrmlja s odobravanjem. Koketno nakrivim glavu i nasmiješim mu se od uha do uha. A ti si baš jedan lijep muškarac, Kristijane, i odličnog si okusa. Opako mi se nacari, pa posegne za šipkom za istezanje. Uhvati me za lijevi gležanj, pa ga brzo zaveže, čvrsto, ali ne prečvrsto, stisnuvši remen. Stavio je mali prst između mojega gležnja i remena, kako bi provjerio imam li dovoljno prostora. Ne skida pogled s mene, dakle, ne mora gledati u moju nogu, kako bi znao što da radi. Ovo mu nije prvi put. Moram vidjeti kakvog si ti okusa, ako me sjećanje ne vara, gospođice Steele. Vi ste rijetka vrhunska poslastica. Oh, uhvati me za drugi gležanj, pa brzo i učinkovito veže i njega. Stopala su mi sada međusobno udaljena otprilike pola metra. Dobra stvar u vezi s ovom šipkom je to što se može raširiti, promrmlja. Pritisne nešto na šipki pa i gurne, i noge mi se još rašire. Ajme, sada su mi stopala udaljena jedan metar. Razjapim usta i duboko udahnem. Jebote, ovo je seksi. Sva gorim, nemirna i željna. Kristijan poliže donju usnu. O, kako li ćemo se samo zabaviti s ovim, Ana. Uhvati šipku pa je okrene i ja se nađem na trbuhu. To me iznenadilo. Vidiš što ti mogu napraviti, zlokobno kaže pa je ponovo naglo okrene, a ja opet završim na leđima, zureći u njega bez daha.
Ova druga dva poveza su za zapešća. Razmislit ću još o tome hoću li ti ih vezati ili ne. Ovisi o tome hoćeš li se dobro ponašati. Kada se ja to loše ponašam? Pada mi na pamet nekoliko prekršaja, Blago kaže, prstima prelazeći po mojim tabanima. Škaklja me, ali premda se pokušavam izmaknuti njegovu dodiru, ne uspijevam zbog šipke. Tvoj Blackberry za početak. Glasno udahnem. Što ćeš mi napraviti? O, ja nikada ne otkrivam svoje namjere. Naceri se, a u očima mu pleše vrag. Čovječe, tako je nevjerojatno seksi da ostajem bez daha. Dođe na krevet i klekne između mojih nogu, veličanstveno gol. Bespomoćna sam. Tako ste izloženi, gospođice Steele. Prstima ruku prelazi po unutrašnjoj strani mojih bedara, polagano, samouvjereno, praveći male krugove. Ni u jednom trenutku ne prestaje me gledati. Bit je u iščekivanju, Ana. Što ću ti učiniti? Te blago izgovorene riječi prodiru u najdublji, najmračniji dio mene. Izvijem se i zastenjem. Njegovi prsti nastavljaju polagani napad na moje noge. Prelazeći s unutrašnje strane koljena. Nagonski želim skupiti noge, ali ne mogu. Nemoj zaboraviti, ako ti se nešto ne svidi, samo mi reci da prestanem, promrsi. Sagne se i nježno me poljubi u trbuh, napola sišući, prstima se i dalje polagano uspinjući unutarnjom stranom bedara, dodirujući me i dražeći. O, molim te, Kristijane, preklinjem. O, gospođice Steele, otkrio sam da možete biti nemilosrdni u svojim ljubavnim pohodima na mene. Mislim da bih vam trebao uzvratiti uslugu. Uhvatim se za pokrivač i predam mu se. Usnama se krene spuštati, prstima penjati, do ranjiva i izložena sjecišta mojih bedara. Zastenjem kada je gurnuo prste u mene i podignem zdjelicu kako bih dočekala njegov dodir. Zastenje i on. Ne prestaješ me iznenađivati, Ana, tako si vlažna, promrmlja, usnama prelazeći linijom gdje mi se stidne dlačice spajaju s trbuhom. Izvijem tijelo kada se usnama spustio još niže. O Bože! Započne polagan, senzualan napad, kružeći jezikom dok prste pomiče u meni. Zbog toga što ne mogu skupiti noge ni pomaknuti se, osjećaj intenzivan, vrlo intenzivan. Izvijam leđa pokušavajući upiti nadražaje. O Kristijane, zacvilim. Znam, dušo, šapne, i kako bi mi olakšao, puhne na najosjetljiviji dio mojega tijela. Ah, molim te, preklinjem. Izgovori moje ime, naredi. Kristijan, kažem jedva prepoznajući vlastiti glas. Tako je kreštav i ispunjen potrebom. Još jedan put dahne. Kristijan, Kristijan, Kristijan Grey, povičem. Moja si, glas mu je tih i smrtno ozbiljan. Još jedan put me poliže i ja se veličanstveno raspadnem, prihvaćajući taj orgazam, koji zbog toga što su mi noge toliko raširene, nikako ne prestaje, i ja se izgubim u njemu. Mutno sam svjesna toga da me Kristijan okrenuo na trbuh. Isprobat ćemo nešto, dušo. Ako ti se ne svidi ili ako ti bude previše neudobno, reci mi i prestaćemo. Što? Previše sam izgubljena u blaženstvu nakon orgazma da bih sredila misli. Sjedim Kristijanu u krilo. Kako se to dogodilo? Nagni se naprijed, dušo, promrsi mi na uho, glavu i prse nasloni na krevet. Omamljena poslušam. Povuče mi obje noge unatrag i veže ih za šipku uz gležnjeve. Oh, koljena su mi privučena uz tijelo. Guza mi je u zraku, potpuno izložena. Ranjiva, sasvim njegova. Ana, tako predivno izgledaš. Glas mu je pun divljenja. Začujem trganje folije. Prstima mi prijeđe preko trtice i na trenutak se zaustavi iznad guze. Kada budeš spremna, želim i ovo. Prsti mu lebde iznad mene. Glasno uzdahnem. Osjetim kako sam se ukočila dok me nježno opipava. Ne danas, slatka Ana, ali jednoga dana. Želim te na sve načine. Želim posjedovati svaki dijelić tvojega tijela. Moja si.
Pomislim na analni dildo i duboko u meni stisne se svaki mišić. Zastanjem od njegovih riječi, a njegovi prsti spuste se i zaustave na poznatijem teritoriju. Već u sljedećem trenutku zabio se u mene. Ah, nježno, povičem, i on se umiri. Jesi li dobro? Nježno, daj da se naviknem na ovo. Polako se izvuče iz mene pa ponovo zabije, ispunjavajući me, šireći me, dva put, tri put, a ja sam bespomoćna. Da, dobro, naviknula sam, promrsim uživajući u osjećaju. On zastanje i ubrza. Zabija se, zabija nemilosrdno, naprijed, unutra. Puni me, osjećaj predivan. Uživam u svojoj bespomoćnosti, u tome da sam mu se predala i u tome što znam da se može izgubiti u meni onako kako želi. Mogu ja ovo. On me vodi na ta mračna mjesta, mjesta za koja nisam znala da postoje, i zajedno ih ispunjavamo zasljepljujućom svjetlošću. Da, jarkom, zasljepljujućom svjetlošću. Prepustim se uživajući u onome što mi čini, pronašavši slatko, slatko oslobođenje u ponovnom svršavanju, glasno vrisnuvši njegovo ime. On se ukoči, pa u mene izlije srce i dušu. Ana, dušo, vikne i sruši se pokraj mene. Vješto raskopča remenje i protrlja mi zapešća i gležnjeve. Kada je završio i napokon me oslobodio, povukao me u zagrljaj i ja sam iscrpljena odlutala. Kada sam se vratila u svijet živih, našla sam se sklupčana pokraj njega, a on me promatrao. Nemam pojma koliko je sati. Mogao bih te vječno gledati dok spavaš, Ana. Promrmlja i poljubi me u čelo. Ne želim otići, nikad. Nemoj me pustiti da odem. Pospano progunđam, a oči mi se odbijaju otvoriti. Trebam te, šapne, ali glas mu je daleki, nezemaljski dio mojih snova. Treba me, treba me. Kada sam napokon utonula u mrak, posljednje na što sam pomislila bio je dječarac sivih očiju i prljave neuredne bakreno-crvene kose, koji mi se sramežljivo smiješio.